Hvala ti, brate. Dok i dalje stojimo, pomolimo se. Svemogući Bože, autore života i darivatelju svih dobrih duhovnih darova, zaista smo sada zahvalni za ovo najdivnije, izvanredno vrijeme zajedništva u Tvojoj prisutnosti. Obilježava se veliki značajni događaj u našim životima, Gospode. Vrijeme koje nikada nećemo zaboraviti bez obzira koliko dugo ostanemo. I molimo Bože da na ovoj završnoj večeri primijetili smo citat pisma da je u završnom danu blagdana Isus stajao među njima i povikao: ako je tko žedan, neka dođe k meni. I ja molim, nebeski Oče, da se to opet večeras ponovi, da bismo mogli čuti glas našega Gospoda kako nas poziva i poziva nas da mu služimo prisnim hodom. Smatramo da smo već čuli njegov glas u otvaranju ovih pečata koji govori da je posljednji dan, te da je vrijeme blizu. Podari ove blagoslove za koje molimo, Oče, u ime Isusa Krista i za njegovu slavu. Amen. Sjednite. Želio bih ovo dodati, da od svih službi koje sam ikad imao u svom životu, vjerujem da je ovaj tjedan u službama bilo najveličanstvenije vrijeme u cijelom mom životu. Bez obzira što imam, vidio sam velika čudesa, naravno, ranije u službama iscjeljenja, ali ovo je iznad toga. Bilo je to jedno od najboljih vremena, vrhunac mog života, što sam ovdje, te vidjevši ovu malu crkvu, kako poprima ovaj drugačiji izgled. I ne samo to, nego je iznutra poprimila drugačiji izgled. I sada, pitao sam Billy-a, toliko dugo mu je trebalo za dolazak da me pokupi. Rekao je da se ovaj tjedan krstila još jedna skupina koja je veća od 100, ljudi koji su kršteni u ime našeg Gospoda Isusa Krista, tako da smo zahvalni i neka vas Bog blagoslovi. I sada, ako nemate crkveni dom, pozivamo vas da ovdje dođete i imate zajedništvo s nama. Samo se sjetite da je crkva otvorena. Mi nismo denominacija i nadam se i vjerujem da nikada neće biti denominacija. Samo zajedništvo gdje se muškarci i žene, mladići i djevojke sastaju oko stola Božjega, imaju zajedništvo oko riječi i imamo sve zajedničko. Dakle, imamo predivnog pastora, pravog Božjeg čovjeka. I toliko sam zahvalan za to. I ako ćete se sjetiti vizije od prije godinu dana, da je hrana bila pohranjena u tom mjestu i to je upravo tako. I mi smo, sada imamo mjesto primjereno za razrede nedjeljne škole, za sve uzraste i baš smo vrlo zahvalni za tu priliku. Netko je jednom rekao, kada bismo samo imali razrede nedjeljne škole, gdje bismo mogli poslati svoju djecu, vi sada ih imate, stoga sada pa samo dođite i budite s nama ako nemate crkveni dom. Naravno, ako imate dobru crkvu koju idete i propovijeda evanđelje i tako dalje, pa to je samo još jedna skupina nas, razumijete? Negdje drugdje, ali ako nemate dom, te ste, ja razumijem da su se neki preselili iz drugih dijelova zemlje kako bi ovo načinili svojom zajednicom i zasigurno vam izražavamo dobrodošlicu ovdje k riječi Gospodnjoj. I sjećam se, pretpostavljam, kada sam odlazio, rekao sam vam da će službe, koliko se mene tiče, biti ovdje u ovoj crkvi. Još ne znam što sve Gospod ima za mene u budućnosti. Prepuštam to njegovoj ruci, ne nekom praznovjeru ili bilo čemu. Samo čekam na njega dan po dan da me vodi u mjesto u kojem bih mu mogao bolje služiti. A kad on završi sa mnom, tada vjerujem da će me primiti s mirom kući. I sada veoma sam zahvalan za suradnju ljudi iz crkve.
Kako mi je Billy rekao ovaj tjedan, mislim da je svaki dom koji je predstavljen ovdje oko ove crkve primio nekoga k sebi. Otvorili su svoje domove i prostorije i prihvatili ljude koji nisu imali nikakav smještaj gdje bi otišli. Dakle, to je pravo kršćansko ponašanje, razumijete? Neki domovi su jednostavno zbili ljude u svaki kutak u koji su ih mogli smjestiti za boravak, jer je ovo bilo veoma teško vrijeme zbog ovoga nekakvog događaja koji se odvijao u svijetu sporta, nekakva košarka ili nešto. I već su bile načinjene rezervacije plus velika skupina iz... Mislim da je ovdje u ovoj maloj crkvi predstavljeno otprilike 28 ili 30 država je predstavljeno upravo ovdje u crkvi, pored dvije strane nacije, dakle u ovom malom probuđenju, stoga to samo po sebi zauzima poprilično prostora. I znate, raspitivao sam se danas kod nekih ljudi, rekao sam, shvatio sam da nije bilo previše ljudi iz Jeffersonvillea na sastanku. Netko je progovorio te je rekao, ne možemo ući. To je bio razlog. Neki iz policije i tako dalje su htjeli doći na sastanak, ali su rekli, govorilo se okolo, rečeno je, ali došli su i nisu mogli ući. Već je bilo popunjeno čak i prije vremena da bi mogli ući. Tako da su imali vremena možda kasnije i nisu došli. Stoga sada ljudi dolaze iz drugih mjesta. Tako da smo veoma zahvalni. Sada ne znam, sljedeće što bi uslijedilo, bilo bi 7 trublja u drugoj poruci. Ali u pečatima gotovo je sve uključeno. Crkvena doba su uslijedila te smo najprije postavili njih, što je bilo najveće, što je bilo najvažnije. Ali od tada, dakle, otvaranje pečata pokazuje gdje crkva ide i kako završava. I sada mislim da nam je nebeski Otac zasigurno bio milostiv što nam je dopustio da vidimo što imamo. Dakle, kažem to gledajući stare zabilješke po kojima sam propovjedao prije mnogo godina, samo sam dolazio i govorio što sam mislio da je bilo ispravno te nastavio dalje. To je bilo daleko s puta i sada sva ta 4 pečata imao sam ih u propovjedi od otprilike 20 minuta. O 4 jahače iz otkrivenja ugurao sam ih sve zajedno i rekao jedan jahač je došao na bijelom, rekao sam možda je to rano doba. A sljedeći konj je uveo glad i potom tako nastavio. Ali kada je riječ uistinu bila otvorena, bilo je to 100 milja udaljeno od toga, tako da nam dolikuje promatrati i čekati. Možda se onda i moralo ovog trenutka to učiniti. Možda ima mnogo stvari koje su bile rečene s kojima se možda drugi ljudi ne slažu, ali ja vjerujem da kada dođe vrijeme velikog završetka i sretnemo našega Gospoda, da ćete saznati da je to bilo točno. To uistinu jeste. Dakle, ljudi koji su izvan grada iz okolnih raznih mjesta, koji su došli iz raznih država i nacija, koliko cijenim vašu iskrenost što ste proputovali čitavu udaljenost, te uzeli svoje godišnje odmore, a neki od njih su čak i bez smještaja. Znam, jer sam nekima od njih mogao pomoći da dobiju smještaj čak i bez novca za hranu ili ičeg drugog i tako, pa su čak svejedno došli očekujući da se nešto dogodi što će se pobrinuti za to i sa takvom velikom vjerom u to da bez obzira moraju li doći bez hrane ili čak smještaja, svejedno žele doći i čuti ove te stvari koje se događaju. To je zaista hrabro, znate, i svi su bili upravo takvi 100%. Sreo sam svog zeta tamo koji je bio postavljao zidove crkve i tako dalje. Rekao sam mu koliko cijenim njegov posao, jer nisam zidar i ne znam ništa o tome, ali znam što je pravi kut i je li ispravno učvršćen. I on je rekao, kažem ti, rekao je, teško da je ikad bilo takvo vrijeme u kojem si vidio takav sklad među ljudima, kada su svi radili zajedno, brat Woods, brat Robertson i svi baš postavljeni na svom mjestu, i sve, i brat koji je postavljao zvučenje, mislim oprema za razglas i sve što je u crkvi. Rekli su, sve je baš radilo ispravno. Kada su trebali nešto, ondje je bio čovjek koji bi to učinio. Dakle, to je Bog je u potpunosti u cijelom programu. Vrlo smo zahvalni za to. Mnogi su veliki donatori u crkvi pomogli u tome, kao što je naš brat Dauč i sestra Dauč koji sjede ovdje i mnogi drugi koji su donirali mnogo za tu svrhu i mislim da trenutno nedostaje samo malo i sve je plaćeno. Stoga smo vrlo zahvalni za to. I zapamtite, to je vaša crkva, jer ste Kristove sluge i to je ono zbog čega je sagrađena, otvorenih vrata,
da načini sluge te za sluge koje su već Kristove sluge, da uđu te sami uživaju u zajedništvu sa Isusom Kristom. I želimo da znate da su svi dobrodošli. I zatim, kada me čujete ponekad u vrijeme pomazanja, da nekako skidam zavjesu s organizacije, ja ne mislim to protiv vašeg pastora ili protiv ikojeg brata, sestre u crkvi, jer u ostalom, Bog ima ljude u svakoj organizaciji koja postoji, ali On ne prihvaća organizaciju, On prihvaća pojedinca u organizaciji. I nije potrebna organizacija, stoga kada su ljudi tako vezani za organizaciju, tada ne mogu vidjeti ništa drugo nego samo ono što ta crkva kaže, razumijete? I to razdvaja zajedništvo s drugima i to je sustav sa kojim Bog nije zadovoljan. Te je svjetovna stvar koja nije određena od Boga. Stoga sada ne mislim ni na kojeg pojedinca, katolika, židova, tko god bi to mogao biti, metodista, baptista, prezbiterijanca, nikoju organizaciju i neorganizacije. I ne denominacije i sve. Bog i tamo ima svoju djecu koja sjede unutra, razumijete? Mnogo puta vjerujem da su tamo sa svrhom, da svijetle izvlače one koji su predodređeni sa svih strana, posvuda. I toga velikog dana vidjet ćemo tada crkva Gospoda Isusa Krista bit će pozvana na veliki sastanak u zrak, te ćemo mu svi uzaći u susret. I ja iščekujem taj čas. Dakle, toliko bi se toga moglo reći i večeras u posljednjoj završnoj večeri, kao inače, svi su u službi iscjeljenja, vidio sam u iščekivanju velikih stvari da budu učinjene u službi iscjeljenja, što ih čini napetim, nervoznim. I potom nalazim istu stvar večeras, da je svatko u iščekivanju, da vidi kako i svaku večer je bilo tako za otvaranje ovih pečata. Dakle, želim ovo doista pojasniti. Svaki put kada su ovi pečati došli na mjesto, sve što sam ikad vjerovao o njima i što sam čitao od drugih ljudi, bilo je suprotno onome što mi je došlo u sobi. I moj um u to vrijeme, razlog što sam jutros imao tu službu iscjeljenja, jer je moj ljudski um postao toliko izvan mog vlastitog načina razmišljanja. Pokušao sam ostati u sobi s navučenim zavjesama, upaljenim svjetlom, ovo je osmi dan. I nisam ni ušao u svoj automobil da odem negdje. Morao sam otići s nekom braćom dolje u banku, potpisati neke dokumente i ostalo za novac i stvari koje su bile posuđene za ovu crkvu, ali ja odmah sam se vratio natrag te otišao proučavati. I neobična stvar, nije bilo ni jedne osobe koja je išta rekla ili obično me gurkao i povlače te su u blizini. Nije bilo ničega. Bilo je vrlo neobično. Gdje sam jeo kod brata Vuda, obično je to mjesto uokolo zaparkirano s automobilima, a 8 ili 10 različitih ljudi su trebali boraviti kod njih u to vrijeme, ali nitko nije došao. Potom jutro se nikada neću zaboraviti ovo jutro milost našega spasitelja svome umornom i iscrpljenom sluzi. Kada sam odgovorio na pitanje jedne potrebite osobe i po svom najboljem razumijevanju, mislio sam da sam odgovorio ispravno i odjednom kao da sam oduzio nešto djetetu. Tako sam se osjetio osuđenim i nisam znao o čemu se radi. I pomislio sam, možda budući da sam navaljivao da dođem do te službe iscjeljenja, možda netko toliko beznadno bolestan da se za njega moralo moliti upravo tada. I pitao sam slušateljstvo. Za nekoliko minuta to je bilo otkriveno. Netko je rekao, hoćeš li pročitati svoj tekst ponovno ili tako nešto. I tada sam uzeo mali komad papira te ga ponovno pročitao da vidim što je rečeno i pogledao sam u knjigu i bilo je potpuno drugačije. Pitanje na koje sam odgovarao, razumijete? Dopustite mi da vam samo ovo prenesem. Kada nadprirodno nastupi, to je Kristov um. Vi se toliko udaljavate od svog vlastitog razmišljanja da u vašem umu ne dopustite mi da to pokušam objasniti, jer ne mogu, razumijete? Ne bih to mogao objasniti, nitko to ne bi mogao objasniti. Kako je mogao taj čovjek, to jest Ilija, ustati tamo na gori pod Božjom prisutnošću i obrušiti oganj s neba, potom kišu odmah za ognjem i onda zatvoriti nebo i kiše nije bilo 3 godine i 6 mjeseci, te se vratiti i pozvati kišu tog istog dana. I pod tim pomazanjem, kako i izvoje 400 svećenika,
te ih ubio i zatim pobjegao u pustinju zapomažući za svoj život zbog prijetnje jedne žene, razumijete? Jezebela zaklela se da će mu oduzeti život. Kada su Ahab i svi ostali bili ondje da bi vidjeli Božju prisutnost, te učinjeno veliko čudo. Vidite, njegov duh ga je bio napustio. Svojim prirodnim načinom razmišljanja nije znao kako da razmišlja. Razumijete, nije mogao sam razmišljati. I sjetite se, anđel ga je uspavao, te ga odmorio, probudio ga, dao mu neke kolače i ponovno ga uspavao, te ga odmorio. I probudio ga i dao mu ponovno neke kolače i mi ne znamo što se dogodilo tom dogodilo čovjeku u 40 dana. Potom ga je sklonio negdje u špilju i Boga je pozvao. Ne pokušavajte objasniti pri nadprirodno, ne možete to objasniti. Razumite, jedino što trebate učiniti je samo nastaviti naprijed. I pokušat ću biti jasan koliko mogu, ali od sada mislim da nikad više neću pokušati. Razumite, vi jednostavno u potpunosti vjerujete ili ne i sada shvatit ćete zbog čega malo kasnije. Dakle, nastojao sam biti iskren, Bog to zna. I to pitanje ovog jutra pokušao sam ga odgovoriti jednako iskreno koliko god sam znao. Samo sam pročitao prvi dio stiha i bilo je, ne bi bilo ispravno, ali Duh Sveti shvaćujući da sam moj um, vidite, pogledajte, posljednja dva ili tri dana što se događalo, vidite, ja izjavio sam 7700 ovog jutra pokušavao i ljudi su to primijetili, razumijete, a to je pokazalo da ste pazili. Dakle, još jedno u kojem sam htio reći golub, a rekao sam jaganjac, ali sam to odmah opazio. I potom jedno ovdje nisam to shvatio. Duh Sveti se izravno vratio i pozvao me k tome. To je dvostruka potvrda da su te stvari točne. Bog bdije da bi to bilo ispravno, tako je. On želi da znate da je to istina. On je taj koji to šalje jer zasigurno nije bilo. Bilo mi je baš onoliko poučno koliko je bilo vama. I stoga smo, vrlo sam zahvalan za spoznaju da znam sada od Gospoda u kojem času živimo. Razumijete, živimo upravo na kraju vremena prije odlaska crkve. Dakle, samo razgovarali smo, stoga samo ponovno zatražimo njegove blagoslove na riječ. Nebeski, naš nebeski Oče, evo dolazi ta velika noć, veliki čas u kojem se velika stvar dogodila. Bilo je to posvuda među ljudima i Oče, molim se večeras da bi to bilo obznanjeno bez sjenke sumnje u ljudskim srcima i umu, da bi spoznali da je Bog još uvijek na prijestolju, te da i dalje voli svoje ljude i da se čas koji je svijet čeznuo vidjeti sada približava, jer vapi za otkupljenjem. Vidimo da su elementi spremni da ga vrate. Vidimo da su elementi spremni dovesti crkvu u Kristovu prisutnost. Vidimo nevjestu kako poprima obličje, odjeva svadbenu opravu, priprema se, vidimo svjetla kako trepere. Znamo da smo na kraju. Sada nebeski Oče, kako to sada slijedi, propovjedati ili naučavati o tom velikom silnom događaju koji se dogodio u slavi prije otprilike 2000 godina, te je bio dan velikom ljubljenom apostolu Ivanu, a večeras imamo govoriti o tome. Neka Duh Sveti stupi sada u svojoj moćnoj sili otkrivenja da bi nam mogao otkriti tu stvar koju želi da znamo, kao što je otkrio u posljednjih nekoliko večeri. Predajemo ti se s riječju u Isusovo ime. Amen. Dakle, kako biste možda željeli otvoriti u svojim Biblijama, a samo je kratak stih, jedan stih pisma, ali je posljednji pronađeni stih, točnije posljednji pečat. Dakle, sinoć smo govorili o šestom pečatu. Prvi pečat, Antikrist, je bio predstavljen. Njegovo vrijeme je prošlo i vidjeli smo kako je izišao, kako je biće koje je bilo predstavljeno s Božjom silom izišlo da se bori s Antikristovom silom. Ne vjerujem da bi to u ičem umu moglo biti upitno.
potom nalazimo odmah nakon toga, kada to crkveno doba, ta bića otišla, završila, saznali smo da smo ondje promijenili cijelu sliku, bića više ne izlaze, razumijete? No, bilo je to predstavljanje, izlazak preko u razdoblje nevolja nakon što je crkva bila otišla. I kako se to savršeno uklapa izravno s crkvenim dobima. Ne vidim ni jedan djelić, jednu stvar koja nije odgovarala savršeno, čak i doba i sve i vrijeme. Razmislite o tome. To pokazuje da je to morao učiniti Bog. Razumijete, ljudski um to ne bi mogao dokučiti. I sada nalazimo da je to, također smo, Gospod nam je dopustio da uzmemo citat pisma, Sveto pismo, što je Isus rekao da će se dogoditi. I kako bismo mi to ikad otkrili? A evo dolazi i otkriva i iznosi baš točno svoju propovjed ondje, odgovarajući na to šest pečata, izlaže upravo do detalja, ali je izostavio sedmi, razumijete? Potom kada su pečati bili otvoreni, Bog, primijetite ovdje, je izostavio otkrivenje čak i jednog simbola o sedmom, razumijete? To je savršena tajna kod Boga. Primijetite, sada ćemo čitati u Bibliji za sedmi pečat, to se nalazi u Otkrivenju u 8. poglavlju. A kada je on otvorio sedmi pečat, nastade na nebu tišina oko pola sata. I to je sve što imamo o tome. Dakle, primijetit ćemo te pokušati ne zadržavati se predugo, jer mnogi od vas će još večeras biti na putu kući. I ponovno sam pomislio da imamo službu iscjeljenja ovog jutra, što bi vam omogućilo da krenete ujutro. Ne biste morali čekati. I sada mi, i ja također moram putovati za Tucson u Arizoni, gdje živim, te ja sada moj dom. Te je sada moj dom. I potom ja želim se vratiti ovdje, ako to bude volja Gospoda, otprilike. Obitelj se želi vratiti na nekoliko dana u lipnju. I dakle, možda ću vas uspjeti sve sresti ovamo na skupu u to vrijeme. Moja sljedeća dogovorena služba je u Albuquerque u Novom Meksiku. Mislim da je to 9., 10. i 11. Biću tamo u četvrtak i veliki petak. Tako da sam trebao imati cijelu stvar, a imao sam druge dogovorene sastanke gdje nisam mogao doći do tada, tako da ću u četvrtak uvečer i petak uvečer biti u Albuquerque u Novom Meksiku. I potom... Sljedeće što je poznato ubrzo je, vjerovatno, ne znamo sigurno, to bi trebali biti s mojim dobrim prijateljima, skupinom Ponoćni povik u Southern Pinesu u Sjevernoj Karolini. I oni su ondje pri telefonu sada, koji su poslali poruku brzojavom, i sve je to blizu dolasku još jedne skupine u Little Rocku, ljudi Isusovog imena, s kojima sam imao skupove tamo u Cove Paleseu prošlog ljeta. Oni imaju svoju konvekciju u Little Rocku u Arkansasu i od prošle godine tražili su barem jednu večer ili žele to u potpunosti, ali bi se složili i za jednu večer. I stoga sam im rekao, jednostavno ne znajući što činiti, rekao sam da bi mogli to objaviti kao moguće. Potom će malo kasnije to obznaniti. Je li on malo prije nazvao? U redu. Što kaže? Hot Springs je, jeli, zabunio sam se, 24. svibnja, 24. do 28. lipnja. Dakle, najavljeno je kao moguće, to jest ako je volja Gospoda. Vidite, ja ću, evo zašto volim činiti te stvari. Saznaćete malo kasnije, razumijete? Kada odlazim u neko mjesto, želim staviti svoje noge ondje znajući da je Bog rekao da idem tamo. Potom ako neprijatelj i ustane, negdje kažem, ja sam ovdje u ime Gospoda Isusa, jednostavno odstupi, razumijete li? Razumijete, tada ste sigurni ste na svom tlu, razumijete? Kada vas on negdje šalje, on će se pobrinuti za vas, razumijete? Ali ako idete svojevoljno, onda ne znam, možda on neće biti tamo. Stoga ja želim biti siguran koliko god mogu biti. Prihvatio sam mnoga mjesta koja mi on nije rekao da prihvatim, ali ja želim biti siguran koliko god je moguće. Neka vas Gospod sada sve blagoslovi. Dakle, sada primijetimo, ovdje je to samo jedan stih. Željeli bismo nešto učiniti ovdje samo malo prije.
Ako ste primijetili, preskočili smo 7. poglavlje, 6. poglavlje završava 6. Šesti pečat, ali između 6. pečata i 7. pečata nešto se događa. Razumijete? I kako je predivno da je stavljeno baš na svoje mjesto između 6. i 7. poglavlja. Dakle, ako primijetite u 7. poglavlju, primijetimo između 6. i 7. da je interval između 6. i 7. poglavlja knjige Otkrivenje, a između 6. i 7. pečata je dan taj interval. Sada želimo to primijetiti, vrlo je važno da primijetimo ovo kratko vrijeme. Dakle, sjetite se, nakon 4. poglavlja Otkrivenja, crkva je otišla. Nakon što su 4 jahača izišla, crkva je otišla. Razumijete? Sve što se dogodilo crkvi, dogodilo se do 4. poglavlja knjige Otkrivenja. Sve što se dogodilo u antikristovom pokretu otišlo je do 4. poglavlja i završio je 4. pečat Otkrivenja i za antikrista i Krista. I antikrist dolazi do svoje propasti i sa svojom vojskom, a Krist dolazi sa svojom vojskom. Stara je to bitka koja je otpočela davno s one strane vremena. I tada su bili Sotona i njegovi anđeli, bili su zbačeni. I onda su došli na zemlju i bitka se ponovno rasplansala, jer Eva je srušila barijeru s mjesta gdje je bila odvojena iza Božje riječi i od tog istog časa Sotona je dobio bitku nad Božjom riječi, jer je jedan od njegovih podanika slabiji spustio ogradu. I upravo je tako on dobio bitku svaki put, jer je jedan od njegovih podanika spustio ogradu s riječi. I to je bilo učinjeno u ovom posljednjem crkvenom dobu organizacijskim sustavom kojim prava istinska sveta crkva živoga Boga s lavljim jahačem nije prihvatila riječ, te je okrenula crkvu od riječi k dogmi. Dakle, koliko vas zna da je rimokatolička crkva izgrađena na dogmi? Priznaju li to? Apsolutno. Sigurno. Zasigurno to priznaju. Nema katoličku crkvu, to neće nimalo povrijediti njihove osjećaje, jer oni to znaju. Nedavno su ovdje baš dodali novu da je Marija uskrsnula. Sjećate se toga prije nekoliko godina, otprilike 10 godina. Koliko vas se sjeća toga, novine i svaki zasigurno sve nova dogma. Vidite, sve je to dogma, nije riječ. Razumijete, jedan svećenik je nedavno u razgovoru rekao, gospodine Brahame, rekao je, Bog je u svojoj crkvi. Rekao sam, Bog je u svojoj riječi. On je rekao, ne bismo se trebali prepirati. Rekao sam, ne prepirem se, samo se izjašnjavam. Bog je u svojoj riječi, tako je. Svatko tko joj išta oduzme ili joj išta doda, kaže riječ. On je rekao, pa Bog je dao, Krist je dao svojoj crkvi moć, te im je rekao, što god svežu na zemlji, bit će svezano u nebu. Rekao sam, to je upravo istina. Rekao je, mi imamo po tim principima, tako imamo silu otpustiti grijeh. I rekao sam, ako ćete to učiniti onako kako je to bilo dano crkvi i kako su to oni činili, ja ću to prihvatiti. Ako to činite ovdje, je voda da bi se krstili u ime Isusa Krista za oproštenje vaših grijeha, a ne po tome što vam netko kaže da su vam grijesi oprošteni. Razumijete, to je točno. Pogledajte Petra s ključevima na dan pedesetnice. Sjetite se, on je imao ključeve o kojima oni govori. I taj čovjek je rekao, ljudi i braćo, što da učinimo da se spasimo? Petar je rekao, pokajte se, neka se svaki od vas krsti u ime Isusa Krista. Zbog čega? Za opraštanje grijeha. I potom ćete primiti dar Duha Svetoga, jer za vas je ovo obećanje i za djecu vašu, one iz daleka, koje god pozove Gospodin, Bog naš, tako je. Tako da je to time zauvijek riješeno, sve je gotovo, to je bilo to. Dakle, ali vidite, Antikrist je ušao kako smo to prikazali te pokazali. Kakvo otkrivenje. I razmislite da smo sve ove godine gledali kako se kreće i evo ga. To je u potpunosti izravno, tako kaže Gospod. Dakle, i primijetimo sada taj interval između 6. i 7. poglavlja. Dakle,
Sedmo poglavlje otkrivenja ovdje otkriva što se događa. Ono nije ovdje samo bez razloga, nije bez razloga umetnuto između ovoga, razumijete? Ovdje sa svrhom i to je otkrivenje koje nešto otkriva. Primijetite kako se tajanstveno i matematički uklapa izravno u pismo. Razumijete? Točno, vjerujete li u Božju matematiku? Ako ne vjerujete, sigurno ste izgubljeni, zasigurno ćete se izgubiti u riječi. Ako počnete stavljati 4 ili 6 ili nešto osim samo matematičkih riječi, idući u slijedu, zasigurno ćete u svom prizoru imati kravu koja pase travu negdje na vrhu stabla. Vi ćete zasigurno odstupati jer Bog ne, njegova je cijela riječ u potpunosti u skladu s matematikom. Da, gospodine, savršeno najsavršenije, ne postoji druga literatura napisana poput nje, tako savršeno u matematici. Dakle, osmo poglavlje otkriva samo prikaz, od prikaz sedmog pečata, gdje ništa drugo nije otkriveno. Dakle, ništa nije otkriveno u sedmom pečatu. Sada to nema nikakve veze sa sedmim poglavljem otkrivenja. Otkrivenje sedmoga pečata je u potpunosti neizgovoreno. I ako bi samo imao vremena, pokušat ću na nekoliko mjesta da vam pokažem skroz natrag od postanka ovo sedmo poglavlje, u ovom sedmom pečatu je govoreno. Od samog početka u postanku, ovaj sedmi, ti pečati su upravo pokrenuti. Zar se ne možete sjetiti da su ovog jutra iznesene te stvari i pazite večeras kako se iznose i otkrićete kada dođe do ovog sedmog pečata da se prekida. Samo sam Isus Krist govori, rekao je o kraju vremena i kada je iznio, rekao je svih šest pečata, kada je stigao do sedmog, zaustavio se. Eto ga, razumijete, to je velika stvar. Dakle, sada govorit ćemo sada ovdje o ovom sedmom poglavlju, samo trenutak da ga nekako premostimo između šestog i sedmog pečata, jer to je jedini materijal s kojim moramo sada izravno nastaviti, to je šesti, između šestog i sedmog pečata je pozivanje Izraela. Dakle, imam mnogo dobrih prijatelja Jehovinih svjedoka koji sjede ovdje. Svi su ili su bili, možda su neki od njih još uvijek Jehovini svjedoci, ali uvijek su primjenjivali gospodin Russell jest da su te 144.000 u natprirodnoj nevesti Kristovoj, razumijete? Oni nije. To uopće nema nikakve veze u crkvenom dobu. Oni su apsolutno Izrael. Dakle, čitat ćemo za nekoliko minuta. Dakle, ovaj interval između šestog, pečati su poziv i pečaćenje 144.000 židova koji su pozvani u razdoblju nevolja nakon što je crkva otišla. Razumijete, to uopće nema nikakve veze sa crkvenim dobom. O, pozvani su u savršenom skladu s pismom. Danielove posljednje 3,5 sedmice dodijeljene su Danielovom narodu. Razumijete? Ne poganima, Danielovom narodu, a Daniel je bio Židov. Primijetite sada, Izrael vjeruje samo svojim prorocima i to nakon što su potvrđeni. I nigdje tijekom crkvenog doba, još od rane apostolske crkve, protestantska crkva nije nikad imala proroka. Recite mi tko je to bio, te mi ga pokažite. Nikada. Imali su u ranom apostolskom dobu jednog imenom Agab, koji je bio potvrđeni prorok. Ali kada su pogani ušli u Božju baštinu, te se Pavao okrenuo k poganima, nakon što je Petar, kako smo sinoć čitali, primio od Gospoda da je uzeo ljude iz pogana za svoje ime, svoju nevestu, potom na stranicama povijesti nikad nije bilo poganskog proroka. Dakle, samo se vratite kroz povijest i otkrite. Zašto? Točno, bilo bi upravo suprotno riječi.
Kada je prvi izišao, bio je lav. To je bila proroška riječ. Sljedeći koji je izišao, bio je rad, žrtva. Sljedeći koji je došao, bila je lukavost čovjeka. Ali nama je obećano da će se u posljednjim danima ponovno vratiti crkvi na dobrobit da ispravi sve što je bilo zbrkano, pogrešno ostavljeno, nedovršeno. Jer je ovdje predviđeno da će poruka sedmog anđela dovršiti tajne Božje. I tada smo sve to prošli. Vidimo da je u savršenom skladu s pismom. To je razlog. Dakle, biste li mogli zamisliti kada ta osoba dođe na scenu, kada on dođe, sjetite se, bit će toliko ponizno i ostalo da će crkve to nadaleko propustiti. I biste li mogli zamisliti crkve još uvijek pod predajom reformatora, bili ikad primile proroka od Boga koji bi nepokolebljivo bio protiv njihovih naučavanja i organizacija? Dakle, samo bi jedna osoba to mogla ispuniti. Samo jedan duh koji je ikada bio na zemlji, kojeg znam ili će biti, to bi morao biti Ilija u svoje vrijeme, a predviđeno je da će biti koji nije ništa drugo nego Kristov duh. Kada je Krist došao, bio je punina, bio je prorok, bio je Bog proroka. Razumijete li? Razumijete? Krist, pogledajte kako su ga mrzili, ali on je došao upravo onako kako je riječ rekla da će doći. No budući da je on bio prorok, oni su se hulom udaljili od kraljevstva Božjeg, nazivajući duha Božjega koji je pronicao i tako dalje nečistim duhom. Rekli su da je bio vračar ili đavao. To je vračar i đavao, razumijete, đavolski duh, zasigurno. Jeste li to znali? Apsolutno. Vraćanje je oponašanje proroka, što je u potpunosti bogohuljenje pred Bogom. Primijetite sada, pozvani u savršenom skladu sa citatom pisma Danielove posljednje 3,5 godine. Primijetite izraelskom vjerniku, vjernicima rečeno je u Starom Zavjetu da vjeruju jedino svojim prorocima, nakon što je prorok potvrđen. Bude li među vama netko tko je duhovan ili prorok, ja, Gospod, moj, tvoj Bog, obznanit ću mu se u viđenjima, kroz snove, tumačiti snove. Netko ima san, prorok će ga moći protumačiti. Iako, ako ima viziju, kaže je, obznanit ću mu se kroz viđenja i snove. Obznaniti se, i ako se ostvari ono što kaže, onda slušajte tog proroka, jer ja sam s njim. Ako se ne ostvari, tada ga se uopće nemojte bojati. Tako je, udaljite se, samo ga ostavite, razumijete? Dakle, Izrael će to uvijek vjerovati. I zar ne vidite, jer zašto? Dakle, sada želim da dobro shvatite ovu lekciju večera. Zašto? Jer to im je odredba od Boga. Nije me briga koliko traktata pogani onamo donijeli i podijelili, nije me briga koliko prolazite Izraelom s Biblijom pod svojom rukom, dokazujući ovo, ono ili nešto drugo, oni nikada neće primiti ništa osim proroka. To je upravo tako, jer prorok je jedini koji bi mogao uzeti božansku riječ i staviti je na njeno mjesto te biti potvrđeni prorok. Oni će to vjerovati, tako je. Kao što sam razgovarao sa jednim Židovom ovdje gore u Benton Harboru, kada je taj Johnny Ryan, koji je bio slijep skoro cijeli svoj život, progledao, primili su me tamo u taj dom Davidov i taj rabin je izišao sa svom dugom bradom, rekao je, kojim autoritetom si Johnu Ryanu dao njegov vid? Rekao sam, u ime Isusa Krista, Sina Božjega. Rekao je, daleko bilo od Boga da ima sina. I rekao je, vi ljudi ne možete isjeckati Boga na tri dijela i dati ga Židovu, načiniti tri Boga od njega. Vi ste hrpa pogana. Rekao sam, ja ga ne sjeckam na tri dijela. Rekao sam, rabine, bi li vam bilo čudno vjerovati da je jedan od vaših proroka rekao nešto pogrešno? Rekao je, naši proroci ne govore ništa pogrešno. Rekao sam, o kome je govorio Izaija 9.6? Rekao je, Mesiji. Rekao sam, onda će Mesija biti čovjek prorok. Je li to točno? Rekao je, da, gospodine, tako je.
Rekao sam, pokaži mi gdje Isus to nije ispunio. Rekao sam, u kakvom će odnosu biti Mesija, prorok s Bogom. Rekao je, on će biti Bog. Rekao sam, to je točno. Dakle, shvatili ste baš kako treba. Tako mi pomogao taj Židov je stajao tamo i suze su tekle niz njegovo lice. Rekao je, čućemo se nešto kasnije. Rekao sam, rabine, vjerujete li to? I rekao je, gledaj, rekao je, Bog može od ovoga kamenja podići djecu Abrahamu. Znao sam da je bio u Novom Zavjetu. Rekao sam, točno, rabine, dakle, što s time? Rekao je, da to propovjedam, bio bih tamo dolje. Znate gdje im se sjedište nalazi, tamo na brežuljku, tamo dolje na ulici, prosjeći svoj kruh. Rekao sam, radije bih bio tamo dolje prosjeći kruh, Židov još uvijek u rukama drži novac, znate, razumijete li? Razumijete, radije bih i svoje ime u zlatuna, rekao sam, radije bih bio tamo dolje i jeo slane krekere i pio vodu iz potoka, a znao da sam u skladu s Bogom i vjera nego što bih bio ovdje sa svojim imenom napisanim takvim zlatnim slovima na toj zgradi, a znao sam da se udaljio od Boga. Da, to znam. Više me nije slušao, stoga otišao unutra. To je to. Vi ne možete sjeckati Boga ni u dva, niti tri dijela nazvanog Otac, Sin i Duh Sveti, te načiniti tri Boga i to dati Židovu. Njegova sama zapovjed je, nemoj imati drugih bogova predavnom. Ja sam Gospodin Bog tvoj. Što je Isus rekao? Isus kaže, slušaj, o Izraele, ja sam Gospodin Bog tvoj, jedan Bog, ne tri. Nikada im to nećete predati. Nijedan prorok nikada neće govoriti o tri Boga. Ne, nikada to nećete čuti. Ne, Gospodine. To je poganski i neznano boštvo, kao što je odatle i došlo. Da, Gospodine. Primijetite, ali ovi proroci će doći. Ne samo to, proroci sada jesu Otkrivenje 11. Čitali smo nešto od toga i želim da vi to pročitate dok proučavate na kazetama i tako dalje. Oni su u potpunosti potvrđeni proroci znakom proroka. Tada će Izrael to čuti. Dakle, vama, moji prijatelji, Jehovini svjedoci, shvatite sada da te 144.000 nemaju nikakve veze s nevjestom. Ne postoji niti jedan dijelić pisma koji bi to potkrijepio. Ne, Gospodine, nisu. Oni su Židovi. Izabrani koji su pozvani tijekom posljednje 3,5 godine Danielovih 70 sedmica. Dakle, to je, ja nastavljam iznova to citirati. Ne toliko vama svima ovdje, nego razumijete ljudima. Ove kasete idu posvuda, razumijete to. Čujete me kako opet citiram, to je za tu svrhu. Primijetite, sada vidite kako su morali oslijepiti, shvaćate li kako su morali Isus ili Bog morao zaslijepiti Židove kako bi ih spriječio da prepoznaju Isusa, da su samo znali da je to bio vidjeli znak koji je on učinio, da su bili u svom pravom stanju kao što su bili natrag pod zakonom kad im je Bog zapovjedio o proroku, te da su vidjeli Isusa da je to učinio, bili bi rekli, ovo je Mesija. Zašto je to bilo? Oni u tom dobu čija su imena bila zapisana u Jagančevoj knjizi života, njegovi apostoli i tako dalje, oni su to vidjeli i prepoznali. Zašto ostali nisu? Razumijete, bili su zaslijepljeni. Nisu mogli vidjeti, još uvijek to ne vide i neće vidjeti dok se jednom ne rodi kao nacija. To je, riječ ne može iznevjeriti, zapamtite. Riječ ne može iznevjeriti, bez obzira koliko uzbuđenja imate i što se sve odvija, ipak ta riječ ne može iznevjeriti. Biće točno onako kako je Bog rekao da to jest, razumijete? Dakle, mi shvaćamo da se ove stvari moraju dogoditi i iz tog razloga nisu prepoznali Isusa kada se on savršeno identificirao da jest prorok. Čak ta mala stara Samarijanka koja je stajala tamo kod studenca. On nikada nije bio u Samariji, samo je otišao gore te rekao da je morao ići tim putem. I otišao je tamo gore, a ondje je bila ta mala žena. I svojim položajem ona je bila u boljem stanju da primi evanđelje nego ti religiozni svećenici i ostali u to vrijeme. Primila ga je, da. Dakle, vidite, ali uz sve njihovo odbacivanje, ipak je jedan od njihovih najistaknutijih ljudi priznao da su znali da je on bio učitelj poslan od Boga. Ne tako davno razgovarao sam s jednim od najboljih liječnika u južnim državama u njegovom uredu, jako dobar specijalist u Louisvilleu, stvarno plemeni čovjek. I rekao sam, doktore, želim ti postaviti pitanje. Rekao je, u redu. Rekao sam, primijetio sam vaš medicinski znak štap. Imate zmiju omotanu oko štapa. Što to predstavlja? Rekao je, ne znam.
A rekao sam, to znači ovo. To je simbol božanskog iscjeljenja kad je Mojsije podigao mjedenu zmiju u pustinji, razumijete, što je bio samo simbol pravog Krista. Dakle, danas je medicina simbol božanskog iscjeljenja. A iako mnogi od njih to ne vjeruju, pravi dobri liječnici vjeruju. Ali neki od njih to ne vjeruju. Ali sam njihov amblem kojeg imaju svjedoči o sili svemogućeg Boga, htjeli oni to vjerovati ili ne. Tako je, na medicinskom amblemu je mjedena zmija obavijena oko štapa. Sada primijetite ove Židove, dakle, ljuske sljepila bile su na očima tih ljudi. Oni nisu si mogli pomoći. Bilo je tu i Boga je stavio i na njima su do doba koje im je obećano dolaskom ovih proroka. Možete slati misionare, možete činiti što god želite, Izrael nikada neće biti obaračen dok ovi proroci ne dođu na scenu, a to će biti nakon uznesenja poganske crkve. Ništa više nego što je doba vola moglo primiti poziv lava, jer Bog je rekao u svojoj riječi da je izišao duh vola, a u reformatorskom dobu izišao je čovjek. Razumijete? Shvaćate? To je jedino što su mogli primiti. To je i oni su sada unutra zaslijepljeni. To je jednostavno to. Primijetite sada, dolazi doba kada će s poganima biti završeno. Bilo je stablo, a korijenje su bili Židovi i ono je bilo odsječeno, a pogani su bili pricijepljeni na divlju maslinu i ona donosi svoj plod. Dakle, kada je ta poganska nevjesta odsječena, to nevjestino stablo o kojem sam govorio, te je uznesena u prisutnost Božiju, Bog će uništiti te nevjerne pogane ovamo na stranu zaspalu djevicu i ponovno pricijepiti. On je obećao da će to učiniti i do tada vi samo morate znati kamo, ako znate kamo idete, pa u redu, ako ne znate, pa spotičete se u tami. Dakle, tada će se Židovi obratiti tijekom tog doba. Sada, kao crkveno doba, pod silom pomazanog obećanja, oni će primiti Krista, ali ne dakle dok su pogani unutra. Dakle, možemo vidjeti kakvu će poruku propovijedati ova dva proroka iz 11. poglavlja Otkrivenja. Sada jasno možete vidjeti točno što će učiniti, jer ostatak ili 144.000 predodređenih primaju pečat Božji. Samo pročitajmo. Dakle, sada slušajte zaista pažljivo. Sada želim da čitate sa mnom ako možete, jer ću se ponovno osvrnuti na to samo za trenutak. 7. poglavlje, dakle, ovo je između 6. i 7. pečata. Nakon toga tih pečata, ovaj 6. pečat je bio odriješen i to je razdoblje nevolja. Shvaćate li to sada svi? 6. pečat je bio odriješen i nastupile su nevolje. Nakon toga promatrate. Nakon toga ugledak 4 anđela gdje stoje na 4 kraja zemlje, zadržavajući 4 zemaljska vjetra da ne puše nad zemljom, ni nad morem, ni nad ikojim drvetom. 4 anđela i ugledak nekog drugog anđela gdje uzlazi od sunčeva istoka s pečatom Boga živoga i povika on jakim glasom onoj četvorici anđela kojima bijaše dano da naude moru, zemlji, moru, rekavši nemojte uditi ni zemlji, ni moru, ni drveću, dok ne opečatimo sluge, ne nevjestu, sluge, ne sinove, sluge. Izrael je uvijek bio Božji sluga. Crkva su sinovi, razumijete? Rođenjem. Izrael je njegov sluga. Primijetite, na svakom mjestu to je uvijek. Abraham je bio njegov sluga. Mi nismo sluge, djeca smo, sinovi i kćeri, da.
Boga našega na njihovim čelima. Sada pazite, Boga našega na njihovim čelima. I čuh broj onih koji bijahu opečaćeni. Sada želim da pažljivo slušate čitanje o njima. I bijaše opečaćenih 144.000 od svih plemena djece Izraelove. Savršeno ih imenuje. Dakle, ako ovdje slučajno sjedi zagovornik britanskog izraelizma, poslušajte kako će vas ovo razuvjeriti. Razumijete? Od plemena Judina bijaše opečaćeno 12.000, nazvani plemenom. Od plemena Rubenova bijaše opečaćeno 12.000, od plemena Gadova 12.000. Primijetite sada vaša plemena. I od plemena Ašerova bijaše opečaćeno 12.000. Plemena Naftalijeva bijaše opečaćeno 12.000. Plemena Manaševa 12.000. I plemena Šimunova opečaćeno 12.000. Od plemena Levijeva bijaše opečaćeno 12.000. Od plemena Jiškarova 12.000. Jišakar, pretpostavljam da tako izgovarate, 12.000. Plemena Zebulonova 12.000. I plemena Josipova bijaše opečaćeno 12.000. Od svih, od plemena Benjaminova bijaše opečaćeno 12.000. Dakle, 12 je plemena, 12.000 iz plemena. 12 puta 12 je koliko? 144.000. Dakle, gledajte, oni su bili sva izraelska plemena. Pazite sada, nakon toga ovdje sada dolazi još jedna skupina. Dakle, nevjesta je otišla. Znamo to. Ali pogledajte kako se pojavljuje ova skupina. Nakon toga pogledah i gle veliko mnoštvo što ga nitko ne može izbrojiti od svakog naroda, plemena i puka i jezika stajahu pred prijestoljem i pred jagancem odjeveni u bijele halje i palme im u rukama i vikahu jakim glasom govoreći spasenje Bogu našemu koji sjedi na prijestolju i jagancu. I svi narodu stajahu uokolo oko prijestolja i oko starješina i četriju bića i padoše ničice pred prijestoljem i pokloniše se Bogu. Govoreći amen, blagoslovi, slava, mudrost, zahvalnost, čast, snaga, moć Bogu našemu u vijeke vijekova. Amen. I jedan od starješina, dakle ovdje je on pred starješinama, kako smo ga i vidjeli kroz sve pečate, i odgovori jedan od starješina, rekavši mi što su ovi. Dakle, Ivan, budući da je Židov, prepoznao je svoj vlastiti narod. Vidio ih je u obličju plemena, je li to točno? Prepoznao je i pozvao i prozvao svako od plemena. No sada kad ih je vidio, nekako je zbunjen i starješina je to znao. Stoga je rekao, što su ovi? Koji su odjeveni u bijele halje i odakle su došli? Ivan sada odgovara, a ja mu rekoh, gospodine, ti znaš, Ivan ih nije znao, razumijete, sva plemena, jezici i narodi. I reče mi on, to su oni koji su došli iz velike nevolje. Drugim riječima, velike nevolje, i oprali su svoje halje, izbijelili ih u jagančevoj krvi. Zbog toga su pred Božim prijestoljem i služe mu dan i noć u njegovu hramu i oni i pribivat će među njima onaj koji sjedi na prijestolju, neće oni više gladovati, niti će više žeđati, niti neće se više na njih obarati sunce, niti ikakva žega, jer će ih jaganjac koji je posred prijestolja pasti i voditi ih na žive izvore voda. I obrisat će Bog svaku suzu s njihovih očiju. Sada otvaramo, dolazimo do pečata. Jeste li primijetili? Oni su bili, najprije smo sada krenuli s Izraelom i potom smo vidjeli pročišćenu crkvu, ne nevjestu. Crkvu pročišćenu nevoljama. Razumijete li? Razumijete kako se pojavljuje ovdje veliki broj uistinu iskrenih srca koja dolaze iz velikih nevolja. Ne crkva, ona je već otišla, nevesta. Ondje je crkva. Dakle, saznali smo ovdje malo poslije, Isus je rekao da će se postaviti prijestolje i kako će stajati na sudu svatko. Dakle, sada smo saznali da su ti ljudi bili zapečaćeni pečatom živoga Boga. Je li to točno? Ti Židovi. Što je pečat živoga Boga? Sada nikoga ne prozivam, ne vrijeđam nikoga, samo to iznosim. Razumijete, znate li da nakon što sam čitao mnoge naučnike koji su pisali o tome da tvrde
da je ova skupina ovdje oprana krvlju zapravo nevjesta. Jeste li znali da mnogi naučnici također tvrde da su 144,000 nevjesta? Kako nešto mora da je ovdje pogrešno uklopljeno izravno ovdje, jer nešto je sada pogrešno. Primijetite, naša braća adventisti kažu da je pečat Boži držanje šabata, znate to? Ali želim jedan djelić pisma o tome, te da pokaže da je šabat ili držanje šabata pečat Boži. Vidite, to je samo netko izvukao tu predodžbu. Ali ako ćete pročitati Efežanima 4.30, ono kaže: ne žalostite svetog duha Božjega kojim ste zapečaćeni za dan otkupljenja. Da, gospodine, kada je posrednički posao dovršen i dolazite, Krist dolazi da otkupi svoje, vi ste zapečaćeni ne do sljedećeg probuđenja. Kada ste jednom zapečaćeni Duhom Svetim, to je završen posao da vas je Bog primio i nema udaljavanja od toga. Kažete, pa imao sam ga, te sam se udaljio. Ne, niste ga imali. Bog kaže da ostaje do dana otkupljenja. Dakle, samo raspravite s njim, pa ćemo vidjeti. Do dana vašeg otkupljenja. Primijetite, kao što su oni bili ostatak po izboru, ovi Židovi sada, ostatak po izboru u danima Iline prve službe Židovima, gdje je 7000 vjernika bilo sačuvano Božjom rukom. Dakle, trebalo bi u ovom preostalom narednom razdoblju do njihovog vremena biti 144,000 po izboru koji će poruku za to vrijeme vjerovati poruku biti 144,000. Sada kažete, o brate, samo trenutak sada, ne znam baš o ovom izboru. Pa nikada to nisam tamo pročitao. U redu onda, samo vidite je li to točno ili nije. Vratimo se u Mateja te provjerimo i otkrijemo ne bismo li našli negdje nešto o tome. Vjerujem da sam sada u pravu. Nisam to ovdje zapisao, ali jednostavno mi je došlo na um. Uzmimo završni 30. stih koji smo prošli sinoć, završavajući šesti pečat s 30. stihom. Dakle, pročitajmo to i sada pogledamo gdje dolazimo. 31. stih, razumijete, oni će vidjeti sina čovječega kako dolazi u slavi. Dakle, 31. stih, i poslaće on svoje anđele sa jakim glasom trublje i sabraće oni njegove izabranike od četiri vjetra sa jednog kraja neba do drugoga. Izabrani će istupiti. Što je to? I razdoblje nevolja. Taj Bog će pozvati svoje izabrane i to su Židovi. Tijekom toga vremena izabrani, Biblija govori o tome, Pavao govori o tome, po izboru bit će 144,000 po izboru, koji će vjerovati poruku od doslovno milijuna njih koji će biti tamo. Bili su milijuni u Palestini u danima Ilinog proroštva, a od milijuna bilo ih je spašeno 7000. Dakle, po izboru gdje se milijuni Židova okupljaju u svojoj domovini, postali su nacija. Unutra će biti milijuni njih, ali samo će se uzeti 144,000 izabranih. Oni će čuti poruku. Ista stvar je u pogaskoj crkvi. Postoji nevjesta i ona je izabrana i bit će pozvana po izboru. Primijetite, sve ovo savršeno tipizira crkvu, izabrane vjernike. Ostali ne vjeruju. To jednostavno možete vidjeti. Recite čovjeku istinu i neka je dokazana riječju i potom potvrđena. Ja to ne vjerujem. Samo možete, ne zezajte se više s tim. Isus je rekao da ne. Rekao je
To je baš kao bacanje bisera pred svinje, razumijete? Rekao je, samo ih pustite, okrenut će se te vas gaziti pod svojim nogama, izrugivat će vam se, samo se udaljite i ostavite ih. Ako slijepac slijepca vodi, nedavno sam otišao k jednom čovjeku, točno on je došao k meni. Raspravljao se posvuda uokolo protiv božanskog iscjeljenja. Došao je gore te rekao, ne vjerujem u tvoje božansko iscjeljenje. Rekao sam, ovo pretpostavljam da od njega ne bi bilo nikakve koristi, jer ga uopće nemam. I on, rekao sam, ali Bog je savršen. Rekao je, ne postoji takvo što. Rekao sam, prekasno to govoriš, prijatelju. Da, previše si čekao na to. Možda si mogao raspravljati prije nekoliko godina, ali sada je jedno drugo doba. Postoje milijuni koji mogu posvjedočiti, razumiješ? Rekao sam, ti si, zakasnio si sada, momče, da to kažeš. Rekao je, pa ne vjerujem to, ne zanima me što si ti učinio. Rekao sam, zasigurno ne možeš, razumijete? Rekao je, zaslijepi me. Rekao je, ako si imaš Duha Svetoga kao Pavao, rekao je, zaslijepi me. Rekao sam, kako mogu to učiniti kada si već slijep? Rekao sam, tvoj otac te je zaslijepio za istinu. Rekao sam, ti već si slijep. I rekao je, ne bih vjerovao, ne zanima me što bi ti mogao učiniti, koliko dokaza možeš pokazati ili išta tako i dalje, to ne vjerujem. Rekao sam, naravno, to nije bilo za nevjernike, bilo je samo za vjernike. Što je to bilo? Vidite, odmah tada znate da je izvan izbora. Samo se nemojte uopće šaliti s tim. Isus je učinio istu stvar, rekao je, pustite ih. Ako slijepac slijepca vodi, neće li oni u jamu pasti? Ali kad je on došao k maloj prostitutki, zapalila se vatra. Što je to bilo? Bilo je izabrano sjeme koje je leželo ondje, razumijete, koje je odmah to vidjelo. Kada je on došao k Petru, tamo je bilo izabrano sjeme, razumijete? I oni su to vidjeli i svi koje je dao otac prošlo vrijeme mi je dao. Doći će k meni. O, volim to. Da, gospodine, primijetite, vjernici to vjeruju. Nevjernici to ne mogu vjerovati. Pa sada, ako netko želi raspravljati o zmičevom sjemenu i ostalom, i vi im pokušate pokazati i neće to poslušati. Samo se udaljite, pustite ih. Vidite, Bog se ne raspravlja, a niti njegova djeca. Razumijete li? Razumijete? Primijetite, Božih se 144.000 izabranih Židova ne klanjaju zvijeri, njegovom denominacionalizmu, kipovima ili ičemu. Iako je u to vrijeme njihova nacija u savezu s njim, Izrael je u savezu, ali evo 144.000 koje neće to učiniti. To su izabrani. Ista stvar je upravo sada ovdje u poganskoj crkvi. To je izabrana skupina. Ne možete ih ući u takvo što. Neće to vjerovati. Ne, gospodine. Svjetlo ih je jednom obasjalo. To je time riješeno upravo tada. Oni vide kako se to događa. To je potom vide to potvrđeno i dokazano. A tako i pogleda ovdje u Bibliju i vide da riječ upravo dolazi. O, možete se jednostavno prestati šaliti s njima jer oni to vjeruju. To je sve. Iako to ne mogu objasniti, ali znaju da to imaju. Ja, kao što kažem, da postoje mnoge stvari koje ne mogu objasniti, ali ja svejedno znam da su stvarne, razumijete? U redu, ovo je razdoblje između 6. i 7. pečata kada on poziva taj narod o kojem je govorio Isus u 24. poglavlju i 31. stihu Mateja, što smo upravo pročitali, razumijete? Ovdje trublje ili dva svjedoka iz, kada se trublja oglasi, to je trublja dvojice svjedoka u doba milosti za Židove. Jedna trublja se oglašava, primijetite, jedna trublja se oglašava, on je rekao i glasom trublje, primijetite sada ovdje 31. stih. I poslat će on svoje anđele, ne jednog, vidite, dvojcu njih, sa jakim glasom trublje. Što je to? Kada je Bog spreman progovoriti, oglasi se trublja. Uvijek je to njegov glas koji poziva u bitku. Razumijete? Bog govori, ovi će anđeli izići sa zvukom trublje. I primijetite, u posljednjoj poruci anđela trublja se oglasila. U poruci prvog anđela trublja se oglasila. Drugog anđela trublja se oglasila kada ju je poslao. Primijetite, no kada su pečati bili najavljeni, svi su bili u jednoj velikoj božanskoj stvari da bi pozvali skupinu ljudi. Jedna se trublja oglasila i 7 pečata se razlomilo. Primijetite, sabire svoje izabrane Židove sa 4 kraja neba. On je spomenuo 6. pečat kao što smo vidjeli, ali nije 7. pečat.
nigdje nije nikad ništa rekao o sedmome pečatu. Vidite, 32. stih odmah upućuje na usporedbe o razdoblju pozivanja izabranih židova. Promatrajte sada ovdje, razumijete, i poslaće on anđele s trubljom i sabrati izabrane s četiri kraja neba. Dakle, on počinje. Vidite, ovdje ništa ne govori o sedmom pečatu, razumijete? Govorio je o šestom pečatu, prvom, drugom, trećem, četvrtom, petom i šestom, no primijetite, a od smokve naučite usporedbu. Kada joj je grana već mekana i potjera lišće, znate da je blizu ljeto. Tako i vi, kada sve to ugledate, znajte da je blizu i to na vratima. To posljednje, to pitanje što su ga pitali i što će biti znak svršetka svijeta, kada vidite ove židove, kada vidite ove ostale stvari da se događaju, vi znate što se zbiva. Dakle, kada vidite ove židove, govori židovima. Pogledajte sada. Kojoj skupini on govori? Poganima? Židovima. Židovima, razumijete? Dakle, rekao je, svi će vas narodi mrziti zbog mog imena i tako dalje. Dakle, kada je rekao, kada vidite ove židove da počinju puštati svoje pupoljke onamo, kada se taj Izrael počne vraćati, ulaziti u svoju zemlju, kada dođe tamo, crkva je spremna za uznesenje i preostaju samo 3,5 godine do svršetka staroga svijeta, te on odlazi u kaos, a dolazi mileni u novoj zemlji. Rekao je i to na vratima. Dakle, 1000 godina na zemlji je u Boga samo jedan dan. A 3,5 godine, koliko bi to trajalo, po Božem vremenu toliko sekundi. Iz tog je razloga on rekao, to je na vratima. Zaista kažem vam da ovaj naraštaj neće biti uklonjen, uništen, ti ljudi, dok se sve to ne... Što? Što neće biti uništeno? Cijelo su vrijeme pokušavali istrijebiti židove sa zemlje. Nikada to neće moći učiniti. Ali primijetite isti naraštaj židova koji je vidio povratak u Palestinu. Taj će naraštaj vidjeti kako se ove stvari događaju. I u samo posljednje 2 godine u potpunosti je postala nacija sa svojim vlastitim novcem i čime god. Eno je. Dakle, gdje smo mi, prijatelji? Pečati i sve se otvara. Sada ovdje imamo ovo između. Eto ga. Vidite li gdje se nalazimo? Nadam se da to shvaćate. Ja nemam nikakvo obrazovanje i znam o čemu govorim, ali možda ne mogu objasniti to da bi vam imalo smisla. Ali nadam se da Bog uzima riječi koje su pomiješane te ih svrstava ispravno, razumijete, omogućujem da znate što je to, jer je to, mi smo na vratima. Ovdje smo u tom vremenu. Primijetite sada, vidite, on se odmah okreće k tim židovima i govori što će se dogoditi na svršetku vremena. Znamo čak da su sada, znamo, dobro smo upoznati da su židovska plemena raspršena. Raspršeni su već 2500 godina. Prorokovano im je da će biti raspršeni na 4 vjetra. Jeste li to znali? Znamo to. Naravno, nećemo se morati vraćati te uzeti to uzeti, jer ovdje imam nešto uistinu važno što želim da vidite prije nego se previše umorite, a i ja iscrpim. Primijetite, čak znamo svako pleme. To jest kronologiju plemena ili kako god to želite nazvati, ili geologiju ili pozicije plemena, više nisu zajedno. Raspršeni su po svuda. Židovi koji se okupljaju u Jeruzalemu nisu oni, ni ne znaju svoja plemena. Nemaju više niti plemenskih zastava, niti išta. Sve što onda znaju je da su židovi. Prorečeno im je da će biti tako po cijelom svijetu. Dakle, njihove knjige su uništene. Oni ne znaju, kažu, iz kojeg si plemena, ne znam, iz kojeg plemena, ne znam. Jedan iz Benjaminova, jedan iz ovog, a drugi iz onog. Oni ni ne znaju iz kojeg jesu. Njihove knjige su uništene tijekom ratova i 2500 godina. Jedino što znaju jest da su židovi, to je sve. Tako znaju da su se vratili u svoju domovinu. Oni još, primijetite, iako ne znaju svoja plemena, no Bog zna. Baš to volim. Znate, on je čak i rekao da je svaka vlas na vašoj glavi zbrojana. Primijetite, on ništa ne gubi. Ja ću ih ponovno podići u posljednji dan, iako su oni izgubili svoje
svoje plemenske zastave i svoje i tko je, tko te, jesu li ovo ili ono, ne znam jesu li Benjaminova, niti jesu li ili Rubenova ili Iškarova ili iz kojeg su, ali svejedno Bog ih ovdje poziva. Primijetite sada da u Otkrivenju 7 čitamo ovo. 12.000 od svakog plemena od izabranih iz svih njih, 12.000 od svakog plemena koji su izabrani te su postavljeni upravo ovdje u početku. O, što su oni? Oni su u plemenskom poretku. Sada još nisu, ali će biti. Oni su u plemenskom poretku. Što će biti, što će biti u plemenskom poretku? Ne običan židov, ne, nego ti koji su izabrani, 144.000, bit će predstavljene u plemenski poredak. O, kako bih vam želio pokazati, nećemo ulaziti u to, ali to je upravo ono što crkva mora biti u ispravnom poretku. Sada želim da pratite uistinu pažljivo i čitate sa mnom na trenutak. Dakle, evo nečeg što možda nikad niste primijetili u prozivanju plemena. Malo prije sam vam rekao da čitamo Otkrivenje 7. Čitajte sa mnom i pratite ta plemena. U Otkrivenju 7 Dan i Efraim nedostaju i nisu se njima ubrojeni. Jeste li to primijetili? Josip i Levi su bili zamijenjeni na njihovo mjesto. Primjećujete li to? Dan i Efraim nisu tamo. Ne, gospodine. Ali Josip i Levi su bili zamijenjeni na mjesto Dana i Efraima. Zašto? Oni, Bog koji sve pamti, sjeća se svakog obećanja svoje riječi. O, volio bih propovijedati o tome, razumijete li? Bog ništa ne zaboravlja, iako tako izgleda. Kao što je rekao Mojsiju, Izrael je bio tamo dolje 400 godina, tada su morali otići gore. Rekao je Abrahamu da će njegovo potomstvo probaviti 400 godina u tuđoj zemlji. Potom će ih on izvesti moćnom rukom. No potom je rekao Mojsiju, sjetio sam se svog obećanja i sišao sam da ispunim što sam rekao. Bog ne zaboravlja. Ne zaboravlja svoja prokletstva, niti zaboravlja svoje blagoslove, već ostaje sa svakim obećanjem koje je obećao. Evo zašto su oni nedostajali. Dakle, ako promatrate, sada pročitajte, želim da čitate sa mnom, sada pređite na ponovljeni zakon 29. stih, točnije 29. poglavlje, postoji razlog što ova plemena nisu tamo. Sve ima svoj razlog. Ponovljeni zakon, želimo uzeti 29. poglavlje ponovljenog zakona. Dakle, neka nam Bog pomogne da bi mogli sada razumjeti. Sada želimo započeti u ponovljenom zakonu 29. poglavlje sa 16. stihom. Slušajte sada. Mojsije govori, jer znate kako smo prebivali u zemlji egipatskoj i kako smo prošli posred naroda kraj kojih prođo smo. I vidjeli ste njihove gadosti i njihove idole, drvo, kamen, serebro, zlato, što bijaše među njima. Svatko je nosio neku sitnicu ili drugo, mali kip svete Cecilije, znate tako nešto, razumijete li? Da ne bi stoga, poslušajte, da ne bi među vama bilo muškarca, žene ili obitelji ili plemena čije bi se srce danas odvratilo od gospodina Boga našega da ode i služi bogovima tih naroda. Da ne bi među vama bilo korijena koji rađa žuć i pelin. I da ne bi taj, kad čuje riječi ovoga prokletstva, blagoslovio sam sebe u svom srcu, te da kaže, ja imam mir,
premda hodim u namisli svoga srca. Vidite, ljudi kažu, a on blagoslivlja samog sebe, znate, prekriže se ili nešto slično što čine sada. Razumijete, ista stvar. Razumijete, i vidite, to je pogansko obilježje, razumijete, to su pogani. Blagoslivlja sam sebe u svom srcu, u svojoj namisli, u svom umu i žeđi pridodao pijanstvo. Samo pite, kažete, to nije važno, dok idete u crkvu, vi ste u redu. Potom, njega Gospodin neće poštedjeti, nego će se tada Gospodinov gnjev, njegova ljubomora, zadimjeti protiv toga čovjeka i sva prokletstva zapisana u ovoj knjizi. Ne oduzimajte jednu riječ od toga, niti jednu tome dodajte, razumijete? Nanj će se seleći i uništit će Gospodin njegovo, izbrisat će njegovo ime pod nebom. To je dok je ovdje na zemlji, razumijete, pod nebom. I odijelit će ga Gospodin na zlo od svih Izraelovih plemena u skladu sa svim prokletstvima saveza koja su zapisana u ovoj knjizi zakona. Stoga, ako će itko služiti idolu ili držati idol na sebi ili blagoslivljati sam sebe u namisli svoga uma te služiti idolima, Bog je rekao, muškarac, žena, obitelj ili pleme, njegovo će ime u potpunosti biti izbrisano među ljudima. Dakle, je li to točno? Kako istinito, idolpoklonstvo je učinilo istu stvar u crkvi godinama unazad, a čini i danas. I primijetite sada, pogledajte kako je Antikrist pokušao učiniti antipotez. Koliko vas zna da đavao u tipu tipizira i kopira obrazac Božjih stvari. Što je grijeh, to je ispravna stvar izopačena. Što je laž, to je pogrešno predstavljena istina. Što je preljub, to je pogrešno počinjen ispravan čin, legalan čin, razumijete? Dakle, u nastojanju da to učini, izbriše ime, jeste li primijetili u crkvenom dobu da je ista zvijer koja služi likovima mrtvih ljudi i tako dalje pokušala izbrisati ime Gospoda Isusa Krista i dodijeliti titule kao Otac, Sin i Duh Sveti. Ista stvar, sa tim prokletstvom tako iza toga. Dan i Efraim učinili su upravo to pod licemjernim kraljem u Izraelu, varalicom Jeroboamom. Primijetite sada u prvoj kraljevima 12. poglavlje, znam da smo... Ovo meni to postavlja pozadinu na što se možemo osloniti, ono što vidimo, prva kraljevima, želim otići u 12. poglavlje od 25. do 30. stiha. Tada Jeroboam Šekem na Efraimovoj gori i onda se nastani i ode u te sagradi Penuel i reče Jeroboam u svome srcu, vidite namisao njegovog srca, sada će se kraljevstvo vratiti domu Davidovu. On se uplašio, vidite, jer su ljudi mogli otići. Ako ovaj narod bude uzlazio žrtvu u domu Gospodinovu u Jeruzalemu, tada će se srce ovog naroda ponovno okrenuti svome gospodaru, to jest judejskom kralju Rehoboamu, i ubit će me i otići. Rehoboamu, judejskom kralju Rehoboamu. Stoga se kralj posavjetova te načini dva teleta od zlata i reče ljudima, previše vam je uzlaziti u Jeruzalem. Evo tvojih bogova Izraele koji su te izveli iz zemlje egipatske. I postavi on jednoga u Betelu, a drugoga postavi u Danu. I postade to grijehom, jer se narod odlazio klanjati pred jednim sve do dana. Razumijete, Efraim u Betelu i Dan i postavili su idole, a oni su otišli to proslavljati. A ovdje smo gotovo na samom dobu milenija, a Bog se i dalje sjećao tog grijeha. Oni nisu ni ubrojeni unutra. Amen, slava. Kao što se on sigurno sjeća svakog dobrog obećanja, također se sjeća i svakog zla. Samo se sjetite kada iz tog razloga vjerujem, prijatelji, uvijek sam nastojao ostati s tom riječju bez obzira koliko to čudno izgledalo.
Vidite, dakle, tada nisu tamo razmišljali o tome, tada nisu razmišljali o tome. Mislili su, pa prošli su nekažnjeno, u redu, ali evo ih ovamo u ovom dobu milenija koje slijedi, a njihova su imena i plemena izbrisana iz toga jer su služili idol poklonstvu koje je Bog prokleo. Zar on nije rekao da mrzi Nikolajte i tu Jezebelu? Udaljite se od toga. Zar on nije rekao da će pobiti Jezabeline kćeri ubojstvom smrti, što je vječna odvojenost od njegove prisutnosti? Uopće ne vjerujte u to. Klonite se toga. Pa Bog se sjeća. Primijetite, no jeste li tamo primijetili da je i trebalo biti izbrisano? Zašto? Pod nebom nije bilo neposredne žrtve koja bi mu mogla dati Duha Svetoga da vidi te stvari, ali unatoč tome to je učinio u svom sebičnom umu. No Ezekijel u svojoj viziji u mileniju ponovno ih je vidio u savršenom poretku. Ezekijel, ako to želite pročitati, samo zabilježite i možete to čitati da bi uštedili vrijeme. Ezekijel 48 od 1 do 7, također pročitate 23 do 29. Ezekijel je vidio svako pleme baš u točnom poretku, u redu. I također u Otkrivenju 14, Ivan ih je ponovno vidio u plemenskom poretku. Tako je, svako pleme na njegovom mjestu. Što se dogodilo, sjetite se, rekao je po nebesima da će njegovo ime biti izbrisano iz plemenske stvari. Dokle god je bio pod nebesima, više neće biti, a te su 144.000 još uvijek ovdje dolje u plemenskom dijelu. Tako je, ali vidite, bili su zaslijepljeni, imali su samo žrtve bikova i jaraca, razumijete? Primijetite sada, on ih je izbrisao pod nebesima, no pogani u danima Duha Svetoga protiv njega i vaše ime je u potpunosti uklonjeno iz knjige života, te nikada ne možete imati oproštenje u ovom svijetu, niti u svijetu koje dolazi. Je li to točno? Dakle, ondje stojimo, Izrael pod jarcima, ovcama, oni imali su mjesto dokle god su bili ovdje na zemlji, njihova su plemena nedostajala, nikada nisu mogli biti ubrojeni. Dakle, svi kada ih je on pozvao onamo, 144.000, oni su nedostajali. Tako je, nisu ni ubrojeni unutra, a Josip i Levi su postavljeni na mjesto Dana i Efraima. Dakle, možete pogledati tamo, to je upravo tamo pred vama, razumijete? I evo Božjeg obećanja skoro tamo natrag stotinama i stotinama godinama prije toga. Dakle, što se dogodilo? Bili su očišćeni za vrijeme užasnog razdoblja nevolja. Dakle, ako će Bog očistiti tu djevicu koja je bila dobra žena, ali je jednostavno propustila dobiti ulje za svoju svjetiljku i očistiti je unutra kroz progonstvo, on postavlja ta plemena upravo unutra za istu stvar, te ih čisti za vrijeme razdoblja nevolja, jer to jest čišćenje. To je sud. Ali vidite, oni poslije, i pogledajte ovdje, ovdje dolaze 144.000 nakon čišćenja Izraela, a također ovdje dolazi usula djevica, dolazi očišćena te odjevena u bijele halje. Razumijete kako savršeno, kako je to predivno? Baš kao i Jakov u vrijeme nevolje. Razumijete? Oni, Jakov u vrijeme nevolje, on je pogrešno postupio, ali je prošao kroz period čišćenja jer je pogrešno postupio prema svome bratu Ezavu. Razumijete, varao je da bi dobio njegovo prvorodstvo, ali je prošao kroz čišćenje prije nego mu je ime moglo biti promijenjeno od Jakova u Izrael, što je bio tip reda Božijeg tipa danas. Dakle, okrenut ćemo sada osmi stih ili prvi stih, mislim, osmog poglavlja Otkrivenja 8.1. Znam da ste umorni. Dakle, sada samo pokušajte slušati još nekoliko minuta. I neka nam Bog nebesa pomogne, moja molitva. Moramo se sjetiti da je ovaj sedmi pečat svršetak vremena svih stvari. Tako je. Stvari zapisane u knjizi sedam pečata, zapečaćen plan otkupljenja od prije utemeljenja svijeta. Završava svak djelić. To je kraj naprezanja svijeta. To je kraj naprezanja prirode, kraj svega. Unutra je kraj trublja, kraj je čaša, kraj je zemlje, to je čak kraj vremena. Vrijeme istječe, Biblija tako kaže.
Matej 7. poglavlje, mislim otkrivenje, 7. poglavlje, 10. poglavlje i od 1. do 7. stiha vrijeme istječe. Anđeo je rekao neće više biti vremena. Kada to udane, kada se ta velika stvar ima dogoditi, sve istječe u tom trenutku kraju, na kraju ovog 7. pečata. Primijetite, kraje crkvenog doba, kraje 7 pečata, kraje trublja, kraje čaša i čak završava uvođenje milenija, to je na 7. pečatu. To je baš poput ispaljivanja rakete u zrak. I ta raketa ovdje eksplodira, te se uspinje, potom ponovno eksplodira. Izbaci 5 zvijezda. Jedna od tih zvijezda eksplodira, te se iz nje rasprši 5 zvijezda. I potom jedna od tih zvijezda eksplodira, iz nje se rasprši 5 zvijezda. Razumijete, ona iščezava. To je ono što je 7. pečat. On samo završava vrijeme za svijet, završava vrijeme za ovo. On znači vrijeme za to, završava vrijeme za ovo, završava vrijeme. Sve je jednostavno završilo na tom 7. pečatu. Dakle, kako će on to učiniti? To je ono što ne znamo, zar ne? Ne znamo. To je čak i vrijeme za sve te stvari i uvođenje milenija. Primijetite, razlamanje ovog pečata bilo je toliko veliko da je nebo time utihnulo tišinom od pola sata. Dakle, je li to veliko? Što je to? Bilo je utihnulo. Nebo. Pola sata se ništa nije pomaknulo. Dakle, pola sata možda nije dugo ako se dobro zabavljate. Ali u neizvjesnosti između smrti i života čini se kao milenij. To je bilo toliko veliko, Isus to nikad nije spomenuo, nitko od ostalih. Ivan nije mogao ni pisati o tome. Ne. Bilo mu je zabranjeno ovdje pisati. Vidite, samo je, on je samo nije zapisao, nego je samo tišina. A 24 starješine koji su stajali tamo pred Bogom, svirajući sa svojim citrama, prestali su svirati svoje citre. Anđeli su utihnuli svoje pjevanje u nebu. Razmislite, sveti kerubimi i serafimi koje je Izaja vidio u hramu sa 6 pari ili 3 para krila, 3 na 2 preko lica i 2 preko nogu, te kojim su letjeli i dan i noć su pred Bogom govoreći svet, svet, svet je Gospod Bog svemogući. I čak kada su ušli ili došli u hram, dovratnici hrama su se zatresli njihovom prisutnošću. I ti sveti serafimi su ušutjeli. Anđeli prestali pjevati. Fiu. Leteći u Božoj prisutnosti, govoreći svet, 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 oni su ušutjeli. Nema pjevanja anđela. Nema slavljenja, nema oltarske službe, nema ničega. Bila je tišina, tajac, smrta tišina u nebu pola sata. Sva nebeska vojska je šutjela tih pola sata kada je ova tajna 7. pečata u knjizi otkupljenja bila razlamanjem otvorena. Razmislite o tome, ali se razlomila, jaganja se razlama. Znate što? Vjerujem da su time bili zadivljeni. Nisu znali. Tamo je to bilo. Samo su zastali. Zašto? Što je to? Dakle, nitko od nas ne zna. Ali ja, reći ću vam svoje otkrivenje toga. I sada nisam sklon biti fanatikom, ako jesam, ja toga nisam svjestan, razumijete? Ja sam nisam sklon primjerice sumljičavom ili nedoličnom ponašanju ili izmišljenim stvarima. Rekao sam neke stvari koje su možda i bile nekako čudne nekim ljudima, ali kada Bog to potkrijepi, te potvrdi i kaže da je to istina, onda je to Božja riječ. Na taj način to se može činiti čudno, razumijete? I sada sigurno koliko stojim na bini večeras, imao sam otkrivenje koje je otkrilo na trostruki je način, tako govorit ću vam uz Božju pomoć o jednom aspektu toga. I potom vi
pređimo prvo ondje. Evo otkrivenja za početak onoga što želim vam reći, što je to. Ono što se događa je to da je tih sedam gromova koje on čuo da grme, te mu je bilo zabranjeno pisati, u tome je tajna koja se nalazi iza tih sedam uzastopnih gromova koji se oglašavaju. Dakle, zašto? Dokažimo to. Zašto? To je tajna o kojoj nitko ne zna. Ivanu je bilo zabranjeno pisati o tome, čak napisati simbol o tome. Zašto? Evo zašto nije bilo aktivno u aktivnosti u nebu. Moglo bi odati tajnu. Shvaćate li to sada? Ako je to toliko veliko, to mora biti obuhvaćeno jer se mora dogoditi. Ali kada sedam gromova, primijetite sada, kada je sedam anđela istupilo da bi se oglasilo svojim trubljama, bio je jedan grom. Kada se Izrael okupio, bila je trublja. Kada više neće biti vremena, posljednja trublja, jedan grom, no ovdje je sedam uzastopnih gromova točno u nizu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, koji je savršen broj. Sedam gromova u nizu progovorili, ne čineći samo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uzastopno. Onda nebesa to nisu mogla zapisati. Nebesa ne mogu o tome znati ništa drugo, jer nema ničega da se nastavi. To je vrijeme opuštanja. Bilo je toliko veliko da je skriveno od anđela. Dakle, zašto? Da se Sotona dočepa toga, mogao bi načiniti veliku štetu. Postoji jedna stvar koju on ne zna. Dakle, on može protumačiti sve što želi i oponašati bilo kakav dar. Nadam se da ste naučili. Ali ne može ovo znati. To uopće nije zapisano u riječi. Potpuno je tajno. Anđeli sve ušutjelo. Da su učinili jedan pokret, to bi moglo nešto odati. Stoga su samo ušutjeli. Prestali svirati. Sve je stalo. I sedam, Boži savršeni broj sedam, Brat Braham pokuca po propovjedaonici. Baš izravno u nizu, sedam gromova je zajedno uzastopno progovorilo kao da sriču nešto. Primijetite, u to vrijeme Ivan je počeo pisati. A on je rekao, nemoj to pisati. Isus o tome nikad nije govorio. Ivan to nije mogao zapisati. Anđeli o tome ništa ne znaju. Što je to? To je ono što je Isus rekao, da ni anđeli na nebu o tome ništa ne znaju. Razumijete li? Razumijete? On sam nije znao. Rekao je da će samo Bog to znati. Ali mi je rekao, kada ugledamo te znakove, kako se pojavljuju, dakle, dolazite li do nečeg u redu. Primijetite, možemo vidjeti pojavljivanje tih znakova. Razumijete? Da je Sotona mogao pristupiti tome, ako želite da se nešto dogodi, dakle, morat ćete mi vjerovati na riječ. Ako planiram učiniti nešto, znam bolje nego da ikome kažem o tome. Ne da će ta osoba to reći, nego će Sotona čuti. Razumijete, on to ne može dosegnuti u mom srcu dokle god Bog to ima zatvoreno Duhom Svetim, tako da je to između mene i Boga. Razumijete, on ne zna ništa o tome dok to ne izgovorite. Tada on čuje i pokušat ću, reći ću ljudima da ću učiniti određenu stvar i gledajte kako đavo ocijeca svaki kotač koji može da bi došao ondje, razumijete, da dođe prije mene. Ali ako mogu dobiti otkrivenje od Boga i jednostavno ne reći ništa o tome, onda je to drugačije. Zapamtite, Sotona će pokušati oponašati. Pokušat će oponašati sve što će crkva činiti. Pokušao je to učiniti, primijetili smo to po Antikristu, no ova jedna stvar koju ne može oponašati, neće biti oponašanja ovoga, razumijete, jer on to ne zna. Nema načina da on to zna. To je treći potez, jednostavno ne zna ništa o tome, razumijete, ne razumije to. Ali ispod toga je tajna, slava Bogu na visini. Više ne mogu razmišljati na isti način ostatak svog života.
kada sam vidio, sada ne znam što, znam sljedeći korak ondje, ali ne znam što, kako to protumačiti. Neće trajati dugo. Imam ovdje zapisano, kada se to dogodilo, ako možete ovdje vidjeti, stani. Ne idi dalje od ovog što je upravo ovdje. Nisam sklon fanatizmu, samo govorim istinu, ali sjetite se male cipele koju sam uvijek pokušavao objasniti kako se duša nalazila pored toga i toga i unutarnje savjesti te svih takvih stvari što je samo pokrenulo veliku hrpu ponašanja nakon toga, kako ste morali podići ruku i držati ljude i imati vibraciju, svi su imali vibraciju u svojoj ruci, ali sjetite se kada me je on odveo gore te rekao: ovo je treći potez i nitko ga neće znati. Sjećate li se toga? Vizije nikada ne iznevjere. U potpunosti su istina. Primijetite sada, sjećate li se vizije o konstelaciji? Charlie, ja ovdje si. Nešto se događa. Rekao sam vam ovog tjedna što ste, to je bilo svuda oko vas, ali se pitam jeste li to primijetili? Sjećate li se konstelacije vizije anđela kada sam odlazio odavde da bih otišao u Arizonu? Sjećate se propovjedi koje vrijeme, gospodo? Sjećate li se toga? Primijetite, tamo je bio samo jedan velik udar groma te se pojavilo 7 anđela. Je li to točno? Jedan udar groma, pojavilo se 7 anđela. I vidjeh kada jaganjac otvori prvi pečat i začuh jedno od 4 bića gdje kao glasom groma govori: dođi i gledaj. Primijetite, jedan grom, 7 poruka koje su bile zapečaćene i ne mogu biti otkrivene do posljednjeg dana u ovom dobu. Shvaćate li što mislim? Dakle, jeste li primijetili tajanstvene dijelove ovoga tjedna? To je ono što to jest. To je ono što je to bilo. Bilo je ne ljudsko biće, čovjek. Bili su to anđeli gospodnji. Primijetite, 3 su svjedoka koji sjede ovdje, da sam se prije tjedan dana, malo više od tjedan dana, uspeo skroz tamo u planine blizu Meksika s dvojicom braće koja sjede ovdje, čistio korov ili pijesak s rubova svojih nogavica i dogodio se prasak da je izgledalo kao da se srušila planina. Dakle, to je točno. Nikada nisam rekao svojoj braći, ali primijetili su razliku i on mi je rekao: sada se spremi. Idi na istok. Evo tumačenja te vizije, razumijete? Sada da znaš, brat Saltman nije ulovio divljač za kojom je tragao. Pokušavali smo je uloviti za njega, a on je rekao: dakle, večeras tebi za znak neće uloviti. Moraš se posvetiti ovoga trenutka posjeti ovih anđela. I osjetio sam da sam izvan sebe, sjećate se, i bio sam na zapadu, anđeli su dolazili s istoka. I kada su došli, bio sam podignut s njima, sjećate li se toga? Dolazeći s istoka. I brat Fred je večeras ovdje svjedok. I brat Norman, kako smo sišli, gotovo sam uvjerio tog čovjeka da ostane i lovi svoju divljač. Je li tako, brate Saltmane? Da, eno ga stoji upravo ondje. Uvjeravao sam, ali ipak on je rekao neće uloviti. Nisam rekao ništa, nastavio sam dalje. Nešto se nalazilo pokraj šatora toga dana kada, sjećaš se, brate Saltmane, da sam čim su neke stvari bile rečene, da sam tebe i brata Normana stavio, gdje je brat Norman? Tamo straga. Stavio sam ih pod prisegu da ne bi spominjali što se odvijalo. Je li to točno? Jesam li se okrenuo i otišao iz šatora tako? Je li to točno? Je li to ono što je bilo? Točno što je bilo. I znajući da to ne bih mogao reći dok se ne bi dogodilo, kako bi vidio hoće li ljudi razumjeti. Jeste li primijetili da je jedan anđel, rekao sam tamo unutra, bio neobičan anđel. Činio mi se važniji od ostalih. Sjećate li se toga?
bili su u konstelaciji tri sa strane i jedan na vrhu. Jedan ovdje odmah pored mene, računajući se lijeva na desno, bio bi sedmi anđeo. On je bio svjetliji, značio mi je više nego ostali. Sjetite se, rekao sam da je imao izbačena prsa ovako te je letio prema istoku. Sjećate li se tako? I rekao sam, podigao me, uzdigao. Sjećate li se toga? Evo ga. Taj sa sedmim pečatom, ono što sam se pitao cijeli svoj život. Amen. Ti drugi pečati mnogo su mi značili, naravno, ali o, ne znate koliko je ovaj značio. Jer jednom u životu molio sam, vapio sam Bogu. Ja nakon tog skupa u Phoenixu, bilo tko od ljudi ondje zna da sam se nalazio u planinama. Jednog sam jutra ustao te se uspio na Sabino kanjon, to su velike, strme, visoke planine. I uspio sam se tamo, bila je mala utabana staza kojom krenete, odete na planinu Lemon, što je 48 km hoda, a otprilike ondje 9 metara snijega. Dakle, gore u planini zaista rano prije svitanja, uspinjući se to malom utabanom stazom, kotrljajući kamenje, osjećao sam se vođenim da skrenem tim putem i okrenuo sam se te uspio na neku veliku stijenu sa šiljcima od 30 metara visoku i kleknuo sam između tih stijena. Odložio sam ovu Bibliju i odložio ovu knjigu, ovu malu bilježnicu. Rekao sam, Gospode Bože, što znači ta vizija? Ja sam rekao sam, Gospode, znači li to da umirem? Sjetite se da sam vam rekao da sam mislio da to možda znači moju smrt, jer je nešto eksplodiralo da me jednostavno protreslo. Sjetite se koliko vas zna je čulo da je to bilo, pa zasigurno svi vi. I pomislio sam da bi to moglo značiti moju smrt. I potom u sobu i rekao sam, što je to bilo, Gospode, što to znači? Znači li to da ću umreti? Ako jest u redu, neću reći svojoj obitelji, samo me pusti da odem, razumijete? Ako je moj posao završen, i rekao sam, dakle, što je to bilo? No, on je poslao se dok. Sjećate li se da sam vam rekao da to nije bilo to? Bilo je to napredovanje moga posla. O, shvaćate to, razumijete? I sjedeći gore u Sabino kanjonu, nebeski otac to zna toliko vjerno kao što vidite da se to događa. Ti anđeli su izravno sišli i potvrdili svaku poruku da je ista. Onda znate dolazi li to od Boga ili ne. Pretkazano vam je vizijom. Nisam vam mogao reći dok služba nije završila, jer mi je bilo zabranjeno. U Sabino kanjonu, sjedeći tamo toga jutra, podigao sam ruke i moj vjetar je otpuhao moj stari crni šešir. Kada sam stajao tamo moleći se sa podignutim rukama, rekao sam, Gospode Bože, što ovo znači? Ne mogu to razumjeti, Gospode, što mi je činiti? Ako mi je vrijeme da idem kući, dopusti mi da odem ovdje gore gdje me nikad neće pronaći. Ne želim da me itko oplakuje ako odlazim. Samo želim da moja obitelj misli da sam samo otišao u šetnju i oni neće me pronaći. Sakri me nekamo daleko. Ako ću otići, pa samo me pusti. Možda će Josip jednog dana pronaći moju Bibliju kako leži ovdje i neka je koristi. Razumijete? Ako odlazim, dopusti mi da odem, Gospode. Ispružio sam ruke i odjednom je nešto pogodilo moju ruku. Ne znam, ne mogu reći. Jesam li zaspao? Ne znam. Jesam li pao u zanos? Ne znam. Je li to bila vizija? Ne mogu vam reći. Jedino što mogu reći je da kada sam upravo ista stvar kao što su bili ti anđeli i to se spustilo u moju ruku i pogledao sam i bio je mač. A imao je doista lijepu bisernu dršku i imao je štitnik preko nje od zlata, a oštrica izgledala poput nečeg nalik kromu, nalik srebru, samo što je bila zaista sjajna i bila je jako oštra. O, i pomislio sam, nije li to najljepša stvar, baš je odgovarala mojoj ruci. Pomislio sam, to je vrlo lijepo, no rekao sam, hej, oduvijek sam se bojao tih stvari, mača, i pomislio sam, što ću ja s time, i upravo je tada glas protutnjao onuda da je uzdrmao stijene, rekao je, to je mač kralja. I potom sam izišao iz toga. Mač kralja. Dakle, da je rekao mač kralja, ali je rekao mač kralja, a samo je jedan kralj i to je Bog. A on ima jedan mač i to je njegova riječ po kojoj živim. I stoga mi pomozi Bože stojeći ovdje nad njegovom svetom propovjedonicom s ovom svetom riječju koja se nalazi ovdje. To je riječ. Amen. O, u kakvom vremenu živimo, kakva velika stvar. Vidite li misteri i tajnu?
Treći, stojeći ondje, kada me je to napustilo, nešto mi je jednostavno prišlo te reklo, ne boj se. Dakle, nisam čuo nikakav glas, kao da je unutar mene progovorio. Upravo vam moram reći istinu, baš točno što se dogodilo. Nešto se pojavilo te reklo, ne boj se, ovo je taj treći potez. Treći potez, sjećate li se toga? Rekao je, imao si toliko mnogo oponašatelja oko ovoga što si pokušao objasniti, no rekao je ovo, nemoj ni pokušati. Sjećate li se toga koliko vas se sjeća te vizije? Pa to je završilo na kaseti i posvuda. To je bilo prije otprilike 6 godina, prije 7 godina. Bilo je prije 7 godina. Rekao je, ne pokušavaj to objasniti. Rekao je, ovo je treći potez, no srešću te tamo unutra, je li tako? Rekao je, ne pokušavaj. Stajao sam s jednom malom dječjom cipelom kada mi on rekao ondje učini svoj prvi potez i kada učiniš, ribe će krenuti za mamcem. Rekao je, zatim pogledaj svoj drugi potez, rekao, jer će biti samo male ribe. Rekao je, potom će je treći potez uhvatiti. I svi su se ti propovjednici okupili oko mene, rekli su, brate Brahame, znamo da možeš to učiniti. Haleluja, brate Brahame, to se uvijek zapetam s hrpom propovjednika, razumijete? Volim ljude, oni žele da im sve objasnite ovo ono. I rekao sam, pa sve, rekao sam, ne znam, rekao sam, razumijem se u ribolov, rekao sam, dakle, prvo što učinite, evo kako se to radi. Vidite li da su svuda ribe uokolo, morate trzati mamac, pa to je upravo taktika pecanja. Stoga sam rekao, trzajte mamac. Dakle, vidite, kada sam trzao mamac prvi put, ribe sada idu za njim, no bile su malene. To je upravo kao da su ulovljene. Pa onda sam rekao sam, potom ćete, stavit ćete, izvukao sam je na obalu i ulovio ribu, ali izgledala je poput kože preko mamca. Jednostavno je, bila je toliko mala. I tada sam stajao tamo, a nešto je reklo, rekao sam ti da to ne činiš i počeo sam plakati. Sam najlon je bio zapetljen ovako oko mene, te sam imao, stajao sam ondje plačući s glavom tako pognutom, rekao sam, Bože, o ja, oprosti mi, glupa sam osoba. Gospode, nemoj mi, oprosti mi. I imao sam taj najlon i to, ono što sam imao u svojoj ruci, bila je mala dječja cipela, otprilike toliko duga i ja sam ta vezica, bila je otprilike tolike debljine kao moj prst, otprilike 1,5 cm. I rupice u toj cipeli bili su skoro veličine rupice, vjerojatno manje od 1,5 mm. I pokušao sam zavezati tu malu cipelu sa tom ogromnom vezicom od 1 cm. I glas je došao, rekao, ne možeš podučavati pentakostalnu djecu nadprirodnim stvarima, rekao je. Sada ih pusti. I upravo tada me je on podigao i odveo me gore i postavio skroz na uzvišeno mjesto gdje sam održavao skup. Izgledao je kao šator ili nekakva katedrala i pogledao sam i tamo sa strane. Bilo je nešto kao mala kutija, mali prostor. Vidio sam da je svjetlo razgovaralo s nekim iznad mene. To svjetlo koje vidite tamo na slici naglo se uzvitlalo i oko mene otišlo do tog šatora te reklo, srećujte tamo. I reklo, ovo će biti treći potez i nećeš to nikome reći. I u Sabino kanjonu on je rekao, ovo je treći potez. I tri su velike stvari koje idu s time. I jedna je otkrivena danas ili jučer, druga je otkrivena danas. I jednu stvar ne mogu protumačiti jer je na nepoznatom jeziku. Ali stajao sam upravo tamo i gledao baš izravno u to i ovo je treći potez koji dolazi. I Duh Sveti Boži, o, iz tog je razloga cijelo nebo utihnulo. Sada ja bolje da se zaustavim upravo ovdje, razumijete, jednostavno se osjećam vođenim da ne kažem ništa više o tome, razumijete, stoga samo zapamtite sedmi pečat, razlog što nije bio otvoren, razumijete, razlog što se on nije otkrio, o tome nitko ne bi trebao ništa znati i želim da znate prije nego sam uopće znao i jednu riječ o tome da je ta vizija došla prije mnogo godina, sjećate li se toga? I evo je upravo kao što je ta druga uklapa se izravno u riječ baš gdje je to bilo i Bog zna moje srce. Nikada nijednom nisam ni pomislio na takvo nešto i ovdje je bilo. Kasnije je nego što mislimo. O, to upravo pokazuje da je od Boga. Jer, razumijete, uklapa se točno u Božja obećanja od kraja poruke. Primijetite sada za poruku kraja vremena
ovaj pečat, u ostalom on je otkrio svih šest pečata, ali ništa ne govori o sedmom. I pečat kraja vremena kada počne bit će apsolutno u potpunosti tajna po Bibliji, prije nego se sazna da je. I sjetite se otkrivenje 10.1 do 7, 1 do 7, poglavlje 10.1 do 7, na kraju poruke sedmog anđela, sve će Božje tajne biti obznanjene. Mi smo na kraju vremena otvaranju sedmoga pečata. Dakle, kako sam znao neki dan, prošlu nedjelju, prije tjedan dana, kada sam propovjedao na temu budite ponizni, zapamtite, Bog djeluje u malim stvarima. Nisam shvaćao o čemu se to uistinu govorilo, a sada shvaćam. Na tako je ponizan način, pomislili biste da bi tako nešto bilo otkriveno u Vatikanu, ali to dolazi baš kao Ivan Krstitelj. Dolazi kao rođenje našeg Gospoda u štali. Slava Bogu! Tako mi pomogao, čas je blizu. Ovdje smo. O! Dakle, shvaćate li to? Istinu Božje vizije sedam anđela donosili me sa zapada, dolazili su sa zapada vraćajući se na istok, donoseći ovdje ovu poruku večeras. O! Dakle, glas tog velikog groma i misija koja je dovedena ovdje je otkrivena da je to i potvrđena da je to od Boga. Samo razmislite sada. Nisam znao te pečate, a otkriveni su ovaj tjedan. Je li itko razmišljao o tome, o tih sedam anđela? Budući da je to bila poruka koja je izlazila da su me ti anđeli zbog toga vratili ovdje. Sjetite se, sedmi glasnik je bio taj kojeg sam uočio, sedmi anđel činio mi se važniji od jednog. Dakle, vidite, oni su stajali ovako. Sada samo želimo da primijetite. A ja sam stajao ovdje i promatrao te druge. Vidite, jedan, prvo skupina malih ptica sasvim zgnječenog perja, sjećate li se, i sve su letjele prema istoku. A druga skupina su bile svjetlije, veće ptice izgledale kao golubovi šiljastih krila, letjele su prema istoku, prvi potez, drugi potez, potom su sljedeći bili anđeli. I kako stajao sam upravo ondje i ta eksplozija iščezla, te sam gledao u ovom smjeru prema zapadu i oni su došli i samo me podigli unutra. I otišao sam skroz izvan mog znanja. A jedan od njih koji je dolazio bio je taj koji mi je izgledao tako neobično, bio je taj s moje, bio je slijeva gdje sam ušao u konstelaciju, ali brojući slijeva na desno to bi bio sedmi anđel, razumijete, koji je naišao. Dakle, sjetite se sedam glasnika. Sjećate li se piramide od bijelog kamena iz sna juniora Jacksona koji sam vam protumačio? Primijetite te večeri kada sam napustio ja, pojavilo se šest snova i svaki od njih je izravno za istu stvar. Potom je započela vizija i poslala me na zapad. Je li junior, on je promatrao. Pa primijetite, pogledajte kako je savršeno. Dakle, ja sam, nadam se i vjerujem da vi ljudi shvaćate da nastojim pripisati ovu milost Isusu Kristu, koji je začetnik svega toga i jedini razlog što me nikad prije niste čuli da ovako govorim u životu, no taj čas se približava, razumijete? Primijetite sada kako bi vam to usidrio da bi se moglo spustiti, uskoro vas ponovno napuštam. Ne znam gdje odlazim, moram propovijedati evanđelje drugim mjestima. Ali sada, kako biste mogli reći, čuo sam svakakav takav fanatizam. Ja ne znam što, ne mogu suditi jednom drugom čovjeku. Jedino moram odgovarati Bogu za ono što sam za sebe. No jesam li vam ikad
ikada svih ovih godina jednom išta rekao u ime Gospoda što nije bilo ispravno, nitko drugi ne može tako reći jer sam govorio upravo onako kako je on govorio. Dakle, dopustite mi da vam samo pokažem da je to upravo istina i to potvrdim. Dakle, sjetite se, bude li tko duhovan ili prorok, ja Gospod govorit ću mu u vizijama i obznaniti mu se kroz snove, tumačići snove. Je li to Josip, on je mogao tumačiti snove i govoriti i vidjeti vizije, je li to istina? Dakle, primijetite ovo, to sada, kada se ovo dogodilo, Junior je stajao u jednom polju na kojem je bila takva velika piramida i nešto je bilo napisano na kamenju i ja sam to otkrivao ljudima. Je li to točno, Juniore? Otprilike godinu dana prije nego se to dogodilo. I primijetite sljedeću stvar sada. Uzeo sam nekakvu polugu i odrezao je, a unutra je bio bijeli kamen na kojem nije bilo napisano ništa. I u to sam vrijeme krenuo na zapad i rekao sam im svima, rekao sam, ne idite na zapad, ostanite ovdje i gledajte na to dok se ne vratim. Otišao sam na zapad za eksploziju, vratio se na istok se Duhom Svetim tumačeći tu nenapisanu riječ. Dakle, nije li to savršeno, svemogući Bog, želim da znate što jest. Zašto to pokušavam reći, prijatelji? Da vam pokažem da smo na kraju vremena. Dakle, ako su ti drugi savršeno precizni u skladu sa riječi, tako je i ovo savršeno precizno u skladu sa riječi. Ovdje smo. Na kraju smo, prijatelji. Uskoro će vrijeme isteći, milijuni će izgubiti svoje živote. Milijuni će biti, koji sada vjeruje da su spašeni, bit će topovsko meso u atomskom dobu. Živimo u posljednjem času. Milošću svemogućega Boga, njegovom pomoći, njegovom narodu, kako bi mogli iščekivati skori Kristov dolazak. Koliko dugo, brate Brahame? Možda 20 godina, možda za 50 godina, možda za 100 godina, ne znam. A možda ujutro, možda još večeras, ne znam. I u krivu je tko god kaže da zna, razumijete? Neće znati, samo Bog zna. Primijetite sada, tako mi pomogao, pred Bogom govorim istinu, da su mi ovi duhovno proniknuti, razumijete, proniknuo ih je Duh Sveti. I za svakog od njih identificirano je njegovo mjesto u Bibliji. Dakle, što je ta velika tajna koja se nalazi pod ovim pečatom, ja ne znam. Ne znam to, ne bi je mogao razaznati, ne bih je mogao reći samo što on kaže, ali znam da su to bili tih sedam gromova koji su se oglasili upravo jedan za drugim, jednostavno odjekivajući sedam različitih puta, a to je otkriveno u nešto drugo što sam vidio. Tada kada sam to vidio, iščekivao sam tumačenje koje tamo proletjelo i nisam ga mogao razaznati. To je upravo tako, prijatelju, razumijete? Još nije u cijelosti čas za to, ali se kreće u taj ciklus, razumijete? Približava se. Stoga, ono što vam je činiti jest da zapamtite da vam govorim u ime Gospoda. Budite spremni jer ne znate u koje se vrijeme nešto može dogoditi. Dakle, kada to dospije na kazetu, što jeste, to će vjerojatno od mene udaljiti 10.000 mojih prijatelja, jer će reći da se brat Braham pokušava nametnuti, te se načiniti slugom ili prorokom ili nečim pred Bogom. Dopustite da vam kažem, moja braćo, to je pogrešno. Samo vam govorim ono što sam vidio i što mi je rečeno i sada, vi sada učinite što god želite. Ja ne znam tko će, što će se dogoditi, ne znam. Samo znam da tih sedam gromova drži tu tajnu da su nebesa utihnula. Shvaćate li svi? Možda je vrijeme, možda je sada čas da se ta velika osoba koju očekujemo da se pojavi na sceni, možda pojavi na sceni. Možda je ova služba kojom sam pokušao vratiti ljude k riječi postavila temelj i ako jest, ja ću vas zauvijek napustiti. Neće nas biti dvojica ovdje istovremeno, razumijete?
Ako je to tako, on će rasti, ja ću se umanjivati, ne znam. Ali imao sam privilegiju od Boga gledati i vidjeti što je to bilo, razumijete li? Razumijete? Otkriti toliko toga, dakle, to je istina. I siguran sam da ste primijetili stvari koje su se događale ovoga tjedna. Siguran sam da ste neku večer primijetili tog malog Collinsovog dječaka koji je ležao tamo umiroći tu malu djevojčicu s leukemijom. Kraljevstvo Božje dolazi i sve više postaje iz negativa u pozitiv kako je i bilo. Dakle, to ne bi trebalo zagušiti ljude od opravdanja do posvećenja do krštenja Duhom Svetim i potom ovdje. Razumijete, samo se približavamo Bogu cijelo vrijeme. Zar ne vidite metodistički propovjednici kako je vaša poruka posvećenja bila iznad onoga što je Luther propovjedao? Vi pentakostalci, zar ne vidite da je vaša poruka o krštenju iznad onoga što su metodisti propovjedali? Znate li na što mislim? O, imali smo mnoge stvari koje su izišle i to je u redu. I ako postoji netko tko prezire nepravdu i da ljudi govore nešto što su zapravo laži i nije istina, ja to prezirem. Ali ja volim čistu istinu, bez obzira koliko se prekida ovako ili onako, ako je istina, Bog će na posljedku pokazati da je to istina. I ako on to ne učini ubrzo u jednom od ovih dana, onda moja vizija nije bila ispravna. Sada vidite gdje sam se upravo postavio. Kada će to biti, brate Brahame? Ne mogu vam reći, ne znam. No jednog od ovih dana, ako se više nikad ne sretnemo na ovoj zemlji, srećemo se onamo na Kristovom prijestolju suda. I saznaćete da je u toj sobi otkrivenje došlo od Boga, baš kao i sva ostala. Da ih jedna od tajni tog pečata, razlog što nije bila otkrivena, bila je u 7 gromova koji su progovorili svojim glasovima. Jedno je savršeno jer nitko ne zna ništa o tome, nije čak ni zapisana. Dakle, na kraju smo vremena. Ovdje smo. Zahvaljujem Bogu za njegovu riječ. Zahvaljujem mu za Isusa Krista. Jer da on nije poslan kao pomirbena žrtva za naše grijehe, svi bismo bili u velikoj kaljuži grijeha bez nade. Ali njegovom milošću, njegova krv čisti sav grijeh. Baš kao kap tinte u posudi Kloroksa, više nikada ne biste mogli naći tintu. Kada su naši grijesi priznati, umočeni su u krv Isusa Krista, više nikad neće biti obznanjeni. Bog ih zaboravlja, nikada nisu ni počinjeni. I dokle god je ta žrtva položena tamo za naše pomirenje, onda je to sve, to je to, razumijete? Više nismo grešnici, kršćani smo milošću Božjom. I zapamtite, sami po sebi, vjerojatno bismo bili jednako loši kao što smo ikada bili, ali vidite, milost Božja nam se pojavila i to je ono što nas je načinilo onim što smo danas, braća i sestre, kršćani. Ovo je za mene bio nevjerovatan tjedan. Umoran sam, moj um je umoran jer ja imam bilo najbolje što sam mogao učiniti. I nešto se čudno događalo svaki dan. Bio bih zadivljen kada bih ušetao u sobu i bio ondje nekoliko minuta i vidio nešto što bi mi jednostavno u potpunosti promijenilo smjer. I ovdje otišao bih unutra i uzeo bilješke, uzeo bih knjige doktora Smitha, Urijah Smitha i svih pisaca tamo te čitao i čitao njihove knjige, rekao bih, dakle, evo šesti pečat, evo četvrti pečat, dakle, što ovaj čovjek kaže? On bi rekao, pa to je bilo ovo, ono ili nešto drugo. Pogledao bih ovdje preko uzeo nekog drugog pisa. On bi rekao da je to bilo tako i tako, a izgledalo je kao da sam upravo, jednostavno nije djelovalo ispravno. I onda sam pomislio, pa što je to, Gospode? I šetao sam gore dolje neko vrijeme, kleknuo bih te molio, vratio se i uzeo Bibliju, sjeo te čitao, hodao natrag napred i onda odjednom, kada sam se umirio, ovdje se to upravo tako otkrilo. Tada bih brzo zgrabio olovku te krenuo tako zapisivati što god sam vidio i činio, promatrajući tako dok nisam sve zapisao. Potom bih uzeo ostatak dana i spustio se i to istražite, vidio je li povezano skroz do kraja kroz pismo. Onda to sve provjeravajte, razumijete? I imam to ovdje i mislim, dakle, mnogi su ljudi imali vizije Mnogih su bili otkrivenja, ako su u suprotnosti se riječi, ostavite ih. Tako je, ostavite ih. Dakle, sada potom bi to slijedio, pojednostavio to ovako, slijedio tako,
kako bih pribilježio ovdje neke stvarčice, pomislio sam, pa sada će razredu biti drago da to čuje jer se to povezuje ovdje, povezuje se ovdje. Sada da vidimo što kaže ovdje. Da, to je, da, evo, to je upravo ovdje, razumijete, i vratim to kroz Bibliju, te povežem stvar tijekom tjedna. Evo, to je na kasetama, slobodno ih uzmite. I učinio sam to po svom najboljem saznanju u kršćanskom zajedništvu, milošću Božjom svim ljudima po Isusu Kristu. Učinio sam najbolje što sam znao. Bili ste jedan od najboljih razreda, nitko ne bi mogao bolje sjediti. Svi ste vi došli ovamo u jedan sat po danu sve do 5 sati, kada su otvorili crkvu te počeli dopustili ljudima da uđu. Stajali ste na hladnoći, stajali u snijegu, učinili sve, stajali oko zidova dok vas noge nisu zaboljele. Vidio sam muškarce kako sjede i ustupaju sjedište ženama i razni ljudi bi stajali i tako sjedili uokolo. I pomislio sam, Gospode, cijela, ovo je bio tajanstveni tjedan. Cijela stvar je bila nekako čudna, kako bi ljudi dolazili, vidim ih kako stoje uokolo vani na prozorima, na vratima, skroz straga pozadi, posvuda slušajući. I što se tiče govornika, daleko sam od govornika. Imam toliko razuma da znam da nisam govornik. Ali zašto bi ljudi sjedili i tako slušali? Zašto bi to činili? Oni ne dolaze čuti osobu poput mene, već dolaze jer ima nešto u tome što privlači ljude. Razumijete? Ima nešto u tome što ih privlači. Kao što je moja žena stajala ovdje na bini te pjevala kada sam počeo, dolaze s istoka i zapada, dolaze iz daleke zemlje da blaguju s kraljem, da večeraju kao njegovi gosti. Kako li su blagoslovljene te pridošlice, gledajući njegovo sveto lice obasjano božanskom svjetlošću, blagoslovljeni dionici njegove milosti, kao dragulje u njegovoj kruni sjaje. Neka biste uvijek to imali u umu, da ste dragulj u kruni Isusa Krista. Pavo je rekao, vi ste draga kamenja, dragulji u njegovoj kruni. Mi želimo biti dragulji krune Isusa Krista. Ne želimo to nikada pripisati čovjeku. Zaboravite sve o meni. Ja sam vaš brat, grešnik spašen milošću, nedostojan živjeti. To je upravo istina i ne kažem to da bih bio ponizan, to su činjenice. Ne postoji ništa u meni, niti jedna valjana stvar uopće, ali milost Božja je dozvolila mojim jadnim zamućenim očima da pogledaju iza vela vremena i vide te stvari tamo te da se vratim. Kada sam bio mali dječak, volim ljude, uvijek sam želio da me netko voli i razgovara sa mnom. Nitko to nije htio zbog obiteljske reputacije. Nitko ne bi razgovarao sa mnom. Ali kada sam se predao Bogu, onda naš narod, budući da su porijeklom Irci, pomislio sam, svi su bili katolici. Možda će to biti to. Otišao sam tamo i bio je ovakav, te sam otišao dolje u prvu baptističku crkvu, a on je bio drugačiji. Rekao sam, Gospode, mora biti nekakav put koji je istinit. I nešto je reklo, to je riječ. Držao sam tu riječ, pogledajte svaku viziju posvuda. Toga dana kada sam tamo položio kamen temeljac i postavio ga unutra, napisao sam tamo ono što mi on pokazao toga jutra u viziji. Bilo zgodno, bilo nezgodno, opominji sa svom strpljivošću i poukom, jer doći će doba kad ljudi neće podnositi zdrav nauk, nego će prema vlastitim požudama sami sebi nagomilati učitelje, jer će ih svrbiti uši i odvratiti se od istine bajkama. I vidio sam ta dva stabla pored kojih sam stajao da čine tu istu stvar. Tako je. I evo nas. I to je istina. I sada nećete, zapamtite, dopustite mi da vas ponovno opomenem. Nemojte reći hvala ti nikome. Nemojte reći misleći da neki propovjednik ili netko, neki smrtnik, da ima ičeg dobroga u njemu. Jer nema, ne zanima me tko je on, nema ništa dobroga ni u jednom čovjeku. Tako je, ako se cijela hrpa trublja nalazi ovdje, jedna je od njih morala odsvirati nekakvu glazbu, to je čovjek. Te trublje su u potpunosti nijeme. To je momak koji može svirati trublju, koji zna što će činiti kad uzme trublju. Trublja nema nikakve veze s tim. Zvuk dolazi od inteligencija iza nje, tako je. Stoga su sve trublje iste, svi ljudi su isti, svi kršćani su isti. Među nama nema velikog čovjeka, mi nismo veliki ljudi niti velike žene. Mi smo svi braća i sestre, svi isti u istom košu. Nismo veliki, nitko ne čini jednog većim od drugog. Uopće ičim što bi učinio, ne Gospodine. No svi smo mi samo ljudska bića, ne pokušavajte tumačiti stvari, ne pokušavajte činiti išta više, nego samo živjeti bliskim životom, dajući slavu i čast Isusu Kristu. Razumijete li svi to sada? Amen. Ljubite ga svim svojim srcem. Činite li to? Ja ga ljubim. I hoću. Ja ga ljubim. Jer je on mene prvi ljubio.
i kupio moje spasenje na Golgoti. Slava Bogu! Razumijete li svi u potpunosti? Vjerujete li se vi? Sjećate li se kada sam tek počeo tko je povjerovao našem izvješću i kome je otkrivena mišica Gospodinova? Je li vam On otkrio svoju milost, svoju dobrotu? Amen. Samo zapamtite, ljubite ga svim svojim srcem. Sada se vraćam kući. Ponovno ću se vratiti ako to bude volja Gospoda oko 1. lipnja. Možda ako to Gospod stavi na moje srce, možda negdje početkom ovog ljeta u lipnju ili tako negdje, možda i početkom jeseni ako Gospod oduži svoj dolazak, želio bih se vratiti te održati još 7 večeri za 7 posljednjih trublja. Biste li željeli tako? Biste li, hoćete li se moliti za mene da mi Bog pomogne u redu? Dok vas ponovno ne sretnem, sjetite se ove dobre stare pjesme. Ja ga ljubim. Ja ga ljubim. Jer je On mene prvi ljubio. I kupio moje spasenje na Golgoti. Sada želim da pognete svoje glave. Želim se moliti za vas. Prije nego što pastor raspusti, želim se moliti za vas. Naš nebeski Oče, neka bi ljudi, Gospode, shvatili u što sam siguran da ima nekih koji nisu. Ali Oče, neka bi oni znali cilj i neka bi shvatili, Oče, da je to Tvoja milost njima, da su te stvari otkrivene. I želim Ti zahvaliti, Gospode, za spoznaju da znamo ove stvari koje si nam Ti otkrio. I molim Te za svakog tko je ovdje, za svakoga tko je prisustvovao skupu, ako ovdje ima neki koji ne vjeruju, neka bi Gospode postali vjernici. Molim Te za sve koji će čuti poruku s kasete, i ako one dospiju, što ih hoće bez sumnje u kuće i mjesta mnogih nevjernika koji će drugačije, ali Oče, molim za svakoga da prije nego kažu ikoju bogohulnu riječ, da mogu najprije sjesti i istražiti citate pisma od onoga što je bilo rečeno i tada Ti reći da su uistinu iskreni i da žele znati je li ovo istina ili ne. Ja molim za njih, Oče. I molim za one koji su stajali uz ove zidove, koji su stajali vani, koji su sjedili u svojim automobilima za malenu djecu i za sve koji su bili unutra, baš sve njih, Gospode, molim za njih. I molim da moje molitve budu odgovorene, da ih Ti blagosloviš. Najprije, Gospode, daruj svakome vječni život. Molim da nitko od njih ne bude izgubljen. Nitko. I sada, Oče, mi ne znamo kada će se ovaj veliki događaj zbiti, ali kada vidimo ove znakove koje se pojavljuju, te biblijska događanja, to prekomjerno opominje naša srca. I molim, Oče Bože, da nam Ti pomogneš. Molim Te da pomogneš našem dragom pastoru, bratu Nevilu. Učini ga, Gospode, punim milosti i punim snage i s razumijevanjem da bi mogao uzeti ovu pohranjenu hranu i hraniti jaganjce Božje. Gospode, molim Te da udaljiš bolesti od nas.
Neka bi se ispunilo da kada ljudi postanu bolesni, da se sjete da se prisutna i sve dovoljna krv Gospoda Isusa nalazi na oltaru da bi pomirila. I molim da budu odmah iscijeljeni. I molim da udaljiš silu Sotone od njih, koja bi ih obeshrabrila ili bi ih navela da načine kultove ili samo dalje svu neprijateljsku silu Gospode. Posveti nas Tvojoj riječi. Ispuni to, Gospode. Zatim, Gospode, molim Te da mi pomogneš. Ja počinjem starjeti, Gospode. Znam da mojih dana ne može biti još mnogo i molim Te da mi pomogneš. Dopusti mi da budem vjeran, Gospode, i pošten i iskren, da bih mogao biti u stanju nositi poruku i koliko god mi je određeno je nositi. I kada dođe vrijeme da moram umrijeti, kada se spustim do rijeke i valovi počnu nailaziti, o Bože, neka bih mogao predati ovaj stari mač nekom drugome tko će biti iskren s njim, Gospode, te će nositi istinu. Ispuni to, Gospode. Do tada mi pomogni da budem jak i zdrav i hrabar. Pomogni mojoj crkvi, blagoslovi nas zajedno, Gospode, mi smo Tvoji. Sada osjećamo da je Tvoj duh među nama. Vjerujemo da ćeš odgovoriti na naše molitve. Jer Ti se predajemo s Tvojom riječi za službu u preostalim našim danima na ovoj zemlji u ime Božijeg Sina Isusa Krista, našega ljubljenog Spasitelja, za njegovu slavu. Amen. Ja, Bog vas blagoslovio. Ja ga ljubim svim svojim srcem. Jer je On mene prvi ljubio. Neka te Bog blagoslovi, brate Nevile. Upravo ste čuli izvorni sedmi pečat kako je bio propovjedan u cijelosti u nedjelju navečer 24. ožujka 1963. u Branhamovom šatoru u Jeffersonville u Indijani. Brat Branham nije želio da ova izvorna snimka bude objavljena. Sljedeći dan u ponedjeljak 25. ožujka 1963. brat Branham je otišao u motelsku sobu brata Freda Saltmana i brata Jamesa McCura, koji su to vrijeme bili zaduženi za snimanje kazeta. Brat Branham je toj braći rekao: ne želim da se ova poruka objavi ovakva kakva jest. Nakon što je sam poslušao kasetu, uputio je braći da zostave kazetu na određenom mjestu i na tom mjestu početak 261. odlomka. Snimio novi dio u trajanju od otprilike 20 minuta od 377 do 414. odlomka. Ovaj novi dio tada bio korišten umjesto izvanog završetka od 261 do 373. odlomka. Ova snimka je bila jedina objavljena verzija propovjedni sedmi pečat do 1966. Nakon smrti brata Brahama, odbor evangelističkog udruženja Williama Brahama jednoglasno se složio da objave izvanu kazetu snimljenu u šatoru. Od tada su dostupne obje verzije. Sada smo stavili tu dodatnu poruku brata Brahama na jednu kazetu uz izvanu propovjed sedmi pečat. Sljedeći glas koji ćete čuti bit će glas brata Brahama u motorskoj sobi u ponedjeljak 25. ožujka 1963. Biće dobra stvar da on ne zna ništa o tome, jer da zna, tada bi to oponašao. To su njegovi trikovi dok čini stvari. Stoga, dakle, Bog je to tako sakrio cijelome svijetu, čak i nebu, da nema načina da se to razumije. Jedino kako će sam Bog to otkriti. Dakle, želim da primijetite večeras da je u šestom pečatu bila trostruka svrha šestoga pečata. Bila je trostruka svrha jahača konja. Bila je trostruka svrha u svim tim stvarima. To nas ponovno vraća na trojku i sedmicu, razumijete? Sedam pečata, sedam čaša i tako dalje. Dakle,
u trojkama i sedmicama je Boži broj u njegovoj matematici otkrivanja njegove riječi. Dakle, primijetite, kao u Jahačima, sada su izašla tri konja. Jedan od njih bio bijel, jedan je bio crveni, jedan je bio crni. I potom u četvrtom konju, pa svi su se zajedno izmiješali. Vidite, trostruka svrha. Dakle, Bog je učinio istu stvar. Bog je učinio isto kada je poslao svoga lava, koji je bio njegova riječ da se bori protiv Antikrista. Potom smo saznali da je poslao vola za vrijeme razdoblja nevolja, žrtvenu životinju. I u tom razdoblju nevolja, sve što su ljudi mogli učiniti, bilo je samo raditi, robovati, te sebe prinijeti za žrtvu. Zatim smo saznali u sljedećem dobu, koje je bilo doba reformatora, Bog je poslao mudrost čovjeka, glava nalik čovjeku na biću, što je bilo sila koja je izišla u reformatorima. Dakle, jeste li primijetili svaki, nije ni čudo što ljudi u ovim danima kao da i dalje žive u ostacima reformatorskog doba, jer samo vide crkveni način gledanja na to. I vide onako kako to njihova sjemeništa naučavaju, to je bio Boži način nekada, ali mi smo nadživjeli to. Dakle, mi smo u dobu orla. Otkrivenje koje treba biti otkriveno, cijelu stvar. Dakle, usporedimo to s 10. poglavljem otkrivenja od 1 do 7 stih i vidjet ćemo u ovom otkrivenju ovdje 10 od 1 do 7, da se u danima oglašavanja poruke sedmog anđela imaju dovršiti sve tajne Božje. Dakle, također smo saznali u tome da je šesti pečat koji je sada otvoren bio za trostruku svrhu. Dakle, evo tih svrha. Prva je bila da je usnula djevica morala proći kroz razdoblje nevolja radi pročišćenja. Morala je biti očišćena od svojih grijeha nevjere i odbacivanja poruke. To je učinila u razdoblju nevolja. Vidimo da završavaju ovamo u otkrivenju 7, ovdje između 6. i 7. poglavlja, da je bila pročišćena, te su joj bile dane njene halje. Dakle, ona nije nevjesta, ali je crkva. Čisti ljudi koji nisu imali priliku možda primiti poruku ili su na neki način bili zaslijepljeni tim lažnim prorocima i oni nisu dobili priliku, a ipak su uistinu iskreni u srcu i Bog zna njihovo srce i ovdje su očišćeni tijekom tog vremena. Primijetite to drugo vrijeme čišćenja, to je za Izrael kada se okupi. To je drugo stado. Bog čisti Izrael u razdoblju nevolja. Od milijuna koji će se tamo okupiti, bit će izabrano 144.000 i oni će također biti pročišćeni. Bog pročišćava Izrael. Primijetite, cijela zemlja ima biti pročišćena. Biće takva stvar da će mjesec, zvijezde i sva priroda biti pročišćena. Vidite li što je to? Zemlja se obnavlja, biva pročišćena. Priprema se za milenij. Milenij dolazi i vidite sve što je imalo ikakvu prljavštinu u sebi ima biti pročišćeno tijekom šestog pečata. Dakle, sada primjećujete li u otvaranju ovog sedmog pečata da je to također u trostrukoj tajni? O ovome imam ću govoriti i već sam govorio da je to tajna sedam gromova. Sedam gromova u nebu otkriće tu tajnu. To će biti upravo za dolaska Krista, jer Krist je rekao da nitko nije znao kada će se on vratiti. Jeste li primijetili kada su ga Židovi to pitali? Vidite, kada smo usporedili citat pisma ovdje u Mateju 24 sa šestim pečatom, sedmi je pečat bio izostavljen, jer razumijete, Krist je rekao da jedino sam Bog zna, čak ni anđeli. Nije ni čudo, nije bilo ni zapisano. Vidite, utihnuli su, ništa se tada nije događalo. Anđeli to ne znaju, nitko ne zna kada on dolazi. Ali bit će sedam glasova tih gromova koji će otkriti veliko otkrivenje u to vrijeme. Stoga vjerujem nama, koji smo, ako to ne znamo, i mi neće biti obznanjeno do tog vremena, ali bit će otkriveno u taj dan, u času u kojem bi trebalo biti otkriveno.
Stoga ono što nam je činiti je da budemo u poštovanju pred Bogom, da mu služimo i činimo sve što znamo kako činiti i živimo dobrim kršćanskim životima. Evo sada nalazimo da nam je šesti pečat otvoren i vidimo ga, te znamo da ovaj sedmi pečat ne može biti razlomljen za javnost dok ne dođe taj čas. Dakle, postoji neki razlog što je Bog dopustio da ovih sedam glasova zagrme. Jer to mora doći, razumijete? Jer vidimo da je Krist jaganjac uzeo knjigu u ruku te je otvorio taj sedmi pečat. Ali vidite, to je skrivena tajna, nitko je ne zna. Ali se slaže se onim što je on rekao. Nitko neće znati njegov dolazak, također neće znati o toj tajni sedam gromova. Stoga vidite, to je međusobno povezano. Toliko danas imamo razumijevanja o tome jer je sve ostalo otkriveno. Ali ovo nije otkriveno. No, sjedeći u svojoj sobi i čuo sam to, ili nisam čuo točnije, nego vidio kako se otkriva do ovih sedam gromova. Eto, točno ovdje koliko možemo ići. I sada, vjerujem da će svatko od vas služiti Bogu i činiti ono što je ispravno i ljubiti ga cijeli svoj život, te mu služiti. A Bog će se pobrinuti za ostalo. Dakle, imamo sada u potpunosti ovdje milošću Božjom sve tajne šest pečata koje su bile zapečaćene, te razumijemo i znamo ovdje da sedmi pečat neće biti obznanjen javnosti. Dakle, njegov dolazak i čas njegovog dolaska kada uništenje zemlje, znate, rekao je tamo što će biti znak na dolazeći kraja svijeta, u Matej 24, onda su ga pitali to pitanje. On je otišao do toga, rekao je o Izraelu da se okuplja kao nacija u 31. stihu Mateja 24:31. No zatim je krenuo na usporedbe, razumijete? Onda vidite tamo, a od smokve naučite usporedbu. Kada vidite da pušta svoje pupoljke, pa znate da je proljeće blizu, i zatim kada vidite da se to događa, onda znate da je vrijeme blizu. Vidite, Izrael se okuplja u svojoj domovini, ali primijetite, on je izostavio otkrivenje ovog sedmog pečata. I ovdje, kada sedmi pečat, kada ga je otvorio, također ga je ponovno izostavio. Razumijete? Tako vidimo da je to u potpunosti tajna. Stoga još nije čas da se te tajne obznane, dakle, stigli smo do ovdje, a ostalo će biti obznanjeno upravo otprilike u vrijeme kada se Isus ponovno pojavi na zemlji za svoju nevjestu ili što god se odvijelo u to vrijeme. Dakle, do tada samo svi molimo i živimo dobrim, ispravnim kršćanskim životom iščekujući njegov dolazak. I sada, ako ova kaseta dođe negdje u ruke nekih osoba, ne pokušavajte načiniti nikakav izam od toga. Jedino što vam je činiti, samo nastavite služiti Bogu, jer ova velika tajna je toliko velika da Bog čak nije dopustio Ivanu da je zapiše. Zagrmjelo je, ali on, znajući da obećao nam je da će biti otvorena, ali do tog trenutka nije otvorena. I sada smo zahvalni Bogu za ono što nam je pokazao. Sjedio sam tamo gore u sobi 8 dana i poruka koju sam vam upravo završio objašnjavati, mnogi će od vas ovdje razumjeti i obećajem da se tamo sve vrijeme odvijalo nešto duhovno za što sam bio siguran da ste propustili. I evo što je to. To je potpuna potvrda da je ovo tumačenje pisma poslano od Boga. Jer i prije nego smo ušli u to i ja otišao na zapad, Gospod mi je pokazao jednog dana viziju oko 10 sati jednoga jutra i došao sam i objasnio ovdje da sam je vidio. Nisam znao što je ona, bila je to konstelacija 7 anđela. Prisjetit ćemo se toga, imate na kaseti pod naslovom Koje je vrijeme Gospodine. Pa dakle, to je upravo ono što sada vidite. 7 anđela. Bio sam na zapadu, sjećate se malih sitnih glasnika, otišli su na istok. Drugi glasnici, golubovi, malo veće ptice, otišle su na istok. I sada pogledao sam
bili su sa mnom cijelo vrijeme. To je bio taj prvi i drugi potez. Dakle, treći su došli sa zapada, zamahujući napred velikom nevjerovatnom brzinom, te su me podigli. To se vraćalo na istok sa tajnom tih sedam pečata, baš kao što je rečeno u snu juniora Jacksona, kojem je Gospod dopustio da mu ondje protumačim. Unutar te piramide bio je bijeli kamen na kojem ništa nije bilo zapisano. Iz tog sam razloga morao otići na zapad da se povežem s porukom tih anđela da bi se vratio ovdje otkriti je crkvi. Sjetite se, rekao sam sljedeće stvari koje će se dogoditi, bit će ovdje u crkvi. To je upravo tako. Još jedna stvar, želim da primijetite što se dogodilo. I ako budete slušali kasetu Koje je vrijeme, Gospodine, primijetit ćete da mi je jedan anđel bio vrlo značajan. Ostali su samo bili činili uobičajeno, ali taj je anđel bio poseban anđel. Bio je s moje lijeve strane u konstelaciji u obliku piramide. I sjetite se, to je bilo u piramidi gdje tajanstveni bijeli kamen nije imao ništa zapisano. I anđeli su me odveli u tu piramidu od njih samih, tajne Božje poznate samo njima. I dakle, oni su bili glasnici koji su došli protumačiti tu piramidu ili tu poruku o tajni ovih sedam pečata koja se nalazi u unutrašnjosti piramide. Dakle, anđel je bio s moje lijeve strane, bio bi zaista posljednji ili sedmi anđeo ako bismo ih brojili s lijeva na desno, jer bio je s moje lijeve strane, gledao sam ga prema zapadu, njegov dolazak prema istoku bio bi s lijeve strane, tako da bi to bila poruka posljednjeg anđela, vrlo značajna. Sjećate se kako sam rekao da je imao svoju glavu natrag i svoja velika šiljasta krila i kako je letio izravno k meni, dakle to je ovaj sedmi pečat. To je još uvijek značajna stvar i mi smo još uvijek ne znamo što je to, jer nije dopušteno da bude razlomljeno. Ali sada svatko od vas je na skupu primijetio kakav je to bio skup. Upravo svi su izgledali kao da im je okupirana sva pažnja i svi su stajali ovdje otprilike u jedan ili dva sata poslije podne čekajući da se vrata otvore kako bi se progurali s prijeda, stajali oko zidova, zgrčenih udova i svega. Što je to? To je bio Duh Sveti koji je poslao dolje te glasnike i oni su nam to otkrivali. I potom primijetite kako se to točno slagalo se riječi. I onda kako bi svi znali da je ovo istina, on je to predkazao otprilike prije dva mjeseca ili više nego se to uopće dogodilo, da kada sam otišao na zapad ne znajući to, vratio se ovdje sa tumačenjem kako ga je on dao. Dakle, sjetite se, u viziji, on mi nikada nije rekao ni jednu stvar u viziji kada me je podigao. Bio sam uplašen, bojao sam se da ću umrijeti, biti ubijen u eksploziji. Vidite, oni nisu mogli to učiniti. Tumačenje je došlo baš kada mi je bilo potrebno. To je bilo u sobi i ja sam ga iznio baš kako ga je on dao. Dakle, vidite, prijatelji, vizije ne iznevjere, uvijek su savršene, baš su sasvim istinite. Dakle, vizija plus riječ plus povijest plus crkvena doba i sve povezano. Stoga bih doista mogao reći da po mom najboljem razumijevanju i po Božjoj riječi i viziji i otkrivenju tumačenje toga je tako kaže Gospod. Sada neka bi vas Bog sve blagoslovio svakoga doista izobilno dok ustajemo sada i pjevamo ovu dobru staru pjesmu crkve. Neka vas Bog blagoslovi svakoga. Amen. Ja Bog vas blagoslovio. Ja ga ljubim svim svojim srcem. Jer je on mene prvi ljubio. Neka te Bog blagoslovi, brate Nevile.